Eto, dobro večer svima. Danas ćemo, predstavimo, ja sam Jošan Hima, kolegica Petra Prkačin i ja dolazimo sa Pravnog fakulteta u Zagrebu i danas je naš zadatak da održimo jedno, ne znam, će li biti kraće ili dulje izlaganje o referendumu, referendum u Hrvatskoj, referendum u nekim državama, nekim ostalim državama, nekim drugim državama. Nismo biti predvidjeli nikakav zaključak, mislim da je dobro da zaključak bude u obliku rasprave koja će na kraju biti. Jedan, možemo krenuti. Što se tiče pitanja, možete slobodno pitati u toku, u toku našeg izlaganja. Tako da, eto, bit ćemo fleksibilni. Prije samog početka, ja bih napravio ovako jednu uvjetno rečenu podjelu teorije direktne demokracije, to je moje, recimo, podjeli, možemo kasnije i polemizirati, možda postoji neka druga mogućnost podjele. Dakle, ovaj referendum o kojem ćemo danas govoriti, ja bih ga svrstao u teoriju direktne demokracije koja se zapravo nosi na onu liberalnu predsjedničku demokraciju. Vidjet ćemo, referendum se ovdje javlja kao korektiv danas pretežito, dakle, prevladavajućih predsjedničkih institucija. Druga tradicija direktne demokracije, ja bih nazvao da je to marksistička ili anarhistička tradicija u kojem je to jedan od popularnih oblika organiziranja i plenum, što je ovdje vjerojatno većini mnogo poznatije. Samo da krenemo. Sam referendum je utemeljen u onome što, rećemo to danas, većina zapravo pravnika, političkih teoretičara zove teorija narodnog suvereniteta. Dakle, imamo narod kao suveren narod je taj koji izvršava vlast putem predstavničkih institucija gdje se izabiru izabrani predstavnici i neposredno. Sama definicija referenduma, ja bih ga ovako opisao, da referendum je jedan od mehanizama koji ne dopušta nužno da se sve odluke o nekoj političkoj zajednici donose isključivo kroz djelovanje predstavničkih institucija, već referendum na svakoj od razina vlasti, dakle, bila to regionalna, lokalna, nacionalna, vidjet ćemo, ima možda nekih primjera i za supranacionalni referendum. Dakle, političke odluke donose građani sami, neposredno, najčešće zaokruživanjem opcije da ili ne, odnosno za ili protiv na postavljeno pitanje, ali također postoji referendum gdje postoji više opcija A, B, C, D i E i onda se isto tako može odlučivati. Ovo što se tiče vrsta referenduma, uistinu postoji više kategorija i zapravo ne samo kategorija referenduma, već i kriterija po kojima se referendum može odrediti. Neki se kriteriji čak i preklapaju ovdje, no možda najbolje da krenemo zapravo s ovom podjelom referenduma prema širini političke zajednice. Kao što sam već rekao, referendum se može držati na lokalnoj razini, primjerice u općini, u gradu. On se može na regionalnoj razini držati, na primjer u Hrvatskoj, naravno, to je županija, i na nacionalnoj razini. E sad, tu postoje neke razlike, primjerice, znamo što je nacionalna razina u unitarnim državama kao što je Hrvatska. U nekim federalnim, odnosno i konfederalnim državama situacija je drugačija. Primjerice, u SAD-u ne postoji referendum na nacionalnoj razini, dok referendum na federalnoj razini postoji, na primjer, u Australiji. U Australiji se za prolazak federalnog referenduma traži ne samo većina svih, dakle, koji su izašli glasati na referendum, već se traži i većina od sveukupno 6 australskih država. Čak u nekim slučajevima se u Australiji traži takozvana trostruka većina, dakle da mora izaći većina sveukupnog stanovništva u Australiji i većina u baš svakome, u svakoj od 6 država i 2 teritorija. Ovdje sam spomenuo i taj supranacionalni, naime,
to još nije nešto što se, što se obistinilo, ali konkretno prije nego što je Lisabonski ugovor ratificiran, znamo kako je to bilo u parlamentima, jedino je u Irskoj i dva puta održan referendum, postojala je neka ideja da se zapravo traži većina europskih država i većina unutar pojedine europske države da bi Lisabonski ugovor stupio na snagu. Naravno, to je zapravo strašno ovako sa ustavno-pravnog položaja komplicirano i kompleksno, toga se odustalo, ali ne znam, možda u budućnosti možemo i tako nešto očekivati. Prema pravnome karakteru imamo konstitutivni ili ustavotvorni referendum, dakle tu govorimo o promjenama nekih ustavnih normi. Također razlikujemo i podoblike. Ustavotvorni referendum može biti apsolutno obvezujući, to znači da se za svaku promjenu Ustava traži dakle, referendum, i konstitutivni referendum kada se traži, dakle, da se samo za pojedine, najčešće vrlo važne ustavne norme traži raspisivanje referenduma. Dakle, identičnu situaciju imamo i sa zakonodavnim referendumom. Naime, postoji mogućnost da se za sve zakone raspisuje referendum, kao što i postoji mogućnost da se samo za neke zakone raspisuje referendum. Također, da li je referendum obvezujuć u odnosu na predstavničke institucije, postoji dakle, institucija savjetodavnog referenduma koji dakle, nema obvezujuću snagu, on najčešće jest pokazatelj, tako da kažem, raspoloženja u narodu, ali ipak su češće oni obvezujući referendumi, dakle odluka koja se donese na obvezujućem referendumu važi za sve u dotičnoj političkoj zajednici. Jedna zapravo možda najvažnijih podjela referenduma je upravo ona podjela referenduma prema inicijatorima. Naime, referendum s jedne strane mogu raspisati predstavničke institucije, s druge strane može ga raspisati narod. U prvom slučaju govorimo o državnom referendumu, iako se ta sintagma državni referendum odnosi i na nacionalni referendum, a u drugom slučaju govorimo o referendumu građanske ili narodne inicijative. Što se tiče ovog referenduma kojeg iniciraju institucije predsjedničke vlasti, tu govorimo o ustavnopravnoj koncepciji referenduma kao sredstva državnog poglavara. To je primjerice vrlo poznato iz povijesti, na primjer u Francuskoj. Napoleon I se primjerice tako tri navrata legitimirao svoju vlast prvi puta još 1799. kad su ga građani na referendumu proglasili doživotnim konzulom. Kasnije je uspio na referendumu čak ishoditi da bira svoje nasljednike. Tako da je stekao zapravo veći legitimitet nego mnogi kraljevi u feudalnim monarhijama, zato su ipak trebali tražiti određene pristanke staločkih, odnosno plemiških skupština. Također, danas je aktualan referendum kao sredstvo državnog poglavara, primjerice u Bjelorusiji imamo slučaj kada se 1996. Aleksandar Lukašenko je produljio na referendumu, dakle mimo Ustava, svoj mandat 4 na 7 godina, onda je 2004. uzao i ono opcija Unlimited, pa je ukinuo broj mandata na kojima može koje može služiti, dakle vidimo da je još uvijek na vlasti. Također u Kazahstanu imamo onog sultana Nazarbajeva koji se isto tako legitimira na referendumu i tako dalje. Također, parlamentarna većina je svakako jedan od mogućih inicijatora referenduma, ne samo na nacionalnoj razini, to može biti na regionalnoj i na lokalnoj. U različitim situacijama parlamentarna većina pokreće referendum. To može biti u slučajevima kada, u slučaju recimo koalicijske vlade, kada se partneri ne mogu oko nečega dogovoriti pa se određeno pitanje stavlja na referendum. I
tako dalje. E, i sad, ovo je zapravo najdemokratski zapravo model referenduma, je upravo ta građanska inicijativa koja će biti zapravo najviše riječi u ovom našem izlaganju, a radi se o tome da građani sami na određenoj razini vlasti prikupljaju određen broj potpisa unutar određenog vremenskog roka i ukoliko skupe pravo, dakle, određeni broj valjanih potpisa unutar nekog roka, predstavnička institucija je obvezna raspisati referendum. Evo, ovdje se još imamo neke podjele referenduma koje su ipak nešto manjega značaja, financijski, nefinancijski, zapravo se odnosi na promjene u poreznom sustavu. Vidjet ćemo nekim zemljama, recimo, kao tema referenduma ne može biti promjena poreznog sustava ili ukidanje čak poreza. Suspenzivni ili poništavajući, odnosi se suspenzivni referendum i onaj koji samo odgađa stupanje na snagu određenog pravnog propisa. Poništavajući je onaj koji ga u potpunosti dokida. Konvencionalni se zapravo odnosi na teritorijalna udruženja, razdruženja sa nekim drugim političkim zajednicama i tako. I ovaj plebiscitarni, to je također, a zapravo on ima više značenja, plebiscitarni referendum. Najčešće se zapravo koristi u kontekstu legitimiranja vlasti, evo kao što sam spomenuo primjer Napoleona. Evo ovako, nešto o referendumu narodne i građanske inicijative. Kao što sam rekao, građani skupljaju određen broj potpisa unutar nekog vremenskog roka. Također, vrlo važno je reći da se građani organiziraju u, tako, ima više naziva u različitim državama, ali u organizacijski odbor koji zapravo provodi prikupljanje potpisa, koji provodi prvobitno, kako da kažem, brojanje i utvrđivanje pravilnosti potpisa i koji podnosi prikupljeni broj potpisa nadležnom tijelu državne uprave ili u nekim državama sudskom dijelu vlasti. Također ovdje imamo neke dvije podvrste. Dakle, referendum građanske inicijative se javlja u modelu da je autor autor teksta kojem će se odlučivati parlament. Dakle, to se dešava u slučaju kada imamo takozvani institut narodnog zakonodavnog veta, primjerice što je u Italiji. Odnosi se upravo na to da građani skupe određeni broj potpisa kojim samo zapravo pitanje u tom referendumu može biti samo da li predloženi zakon, primjerice, treba ostati na snazi ili ne. Ali najčešće kad govorimo o referendumu narodne, odnosno građanske inicijative, govorimo o situaciji kada su građani, dakle, organizacijski odbor, autor teksta. Da, ovdje imamo jednu grafikom zapravo, vidimo u par država kakva je situacija u vezi referenduma građanske inicijative. Primjerice, u Italiji je potrebno 1% građana, odnosno 500.000 potpisa da bi se referendum na nacionalnoj razini održao. Vidimo 3 mjeseca. Ovdje kod Italije ovo je vrlo važno za spomenuti i kvorum. Dakle, da bi referendum, nacionalni referendum u Italiji bio valjan, potrebno je da na referendum izađe više od polovice svih upisanih birača, dakle onih 50% plus 1 birač. Također, u talijanskom ustavu, koji je datira iz 47. godine, piše o čemu se na referendumu građanske inicijative ne može odlučivati. To su prije svega ustavne vrednote, primjerice, višestranački politički poredak, ravnopravnost spolova, prava nacionalnih manjina itd. Porezi, proračuni, pomilovanja i međunarodni sporazumi. Evo, dobro da se obrati pažnja i na primjer Švicarske. Vidimo da tu je 100.000 potpisa potrebno da bi se raspisao nacionalni referendum, a vrijeme za prikupljanje čak 18 mjeseci. Sad, ja nisam naišao ni na jednu državu gdje je dulji vremenski rok, to je zapravo super ovako usporediti sa Hrvatskom gdje je potrebno 10% birača da daju svoj potpis i imamo 15 dana. Ovdje što bismo mogli izdvojiti, Litva,
Evo ovdje u slučaju Poljske prvo se mora inicijalnih 1000 potpisa skupiti da bi se uopće mogli ići skupljati potpise za, dakle, da se održi referendum. E sad ovdje vidimo kod napomena, to je vrlo važno u Ustav odmah izdvojiti o čemu se recimo na referendum građanske inicijative ne bi smjelo odlučivati. Odnosno, ako taj referendum građanske inicijative ide u smjeru da se mijenja sam Ustav, možda bi trebala biti ustavna norma o tome da se Ustav može promijeniti jedino ako i predsjedničko tijelo i dakle donese sadržajno istu odluku kako se donosi i na referendumu. Ali evo, to su zapravo pitanja, vrlo dobra pitanja za raspravu. Teme na referendumu, eto, upravo sam o tome govorio, zapravo da je dosta važno raspisati o čemu se na pojedinim vrstama referenduma može odlučivati. Primjerice, danas u Hrvatskoj imamo situaciju da piše kako se na referendumu građanske inicijative može odlučivati o promjenama Ustava, o promjenama zakona i o drugim stvarima iz djelokruga Hrvatskog sabora. Sad ima nekih ustavnih tumačenja da zapravo se ne može odlučivati o ravnopravnosti spolova, tako li u stranačkom poretku, ali kažem, to je ono nešto što bi trebalo striktnije propisati. Pokretanje organizacije referenduma, evo još ovdje formuliranje pitanja, naravno vrlo važno da to pitanje koje organizacijski odbor nametne, to se postavi, da je važno da je to pitanje jasno formulirano, da nema ono, dakle, nekih složenih rečenica, to je dijelova koji sami sebe uvjetuju, to jest jedni drugi uvjetuju, i tako da se otklone bilo kakve nesmoće. Što se tiče pokretanja organizacije referenduma, tu ima puno pravila, evo, koje ćemo više na primjeru Hrvatske obrazložiti u smislu tih tehničko-provedbenih stvari, primjerice na kakvim se materijalima ti potpisi trebaju davati, kakvi se identifikacijski podaci bi se trebali, dakle, staviti uz ime i prezime potpisnika za neku inicijativu i tako dalje. Razdoblje u kojem se referendum može održati, u većini država na koje sam ja, u kojima sam čitao, zapravo ne postoji neko striktno razdoblje u kojem se referendum ne može održati. Ali primjerice vidjet ćemo u slučaju Italije da referendum se može održati praktički samo u 2 mjeseca u godini. Ovdje ćemo spomenuti još jedan institut zapravo neposredne demokracije koji nije zapravo nije referendum u pravnom smislu riječi, ali se radi također o skupljanju određenog broja potpisa od strane građana da bi se smijenili izabrani dužnosnici. Ti izabrani dužnosnici se mogu smijeniti pojedinačno, a može se čak recimo u nekim kantonima u Švicarskoj se može cijela kantonalna skupština smijeniti. Od kanta cijelo skupstvo. Inače, ti referendumi u švicarskim kantonima u svakom je drugačije puno stvari uređeno. Primjerice, 1921. Stjepan Radić je u svom nacrtu Seljačke neutralne republike imao odredbu da bi se predsjednik smijenio, tj. Da bi se referendum o njegovom smjenjivanju održao u slučaju 100.000 prikupljenih potpisa. Zborovi građana... Molim? U Hrvatskoj. Da, to ćemo i imamo posebno Petrića, Crvatske, što nam je važno zapravo. Zborovi građana su jedan poseban oblik participativne demokracije. Oni sadrže elemente i referenduma, sadrže zapravo i elemente predstavničkog sustava, a sadrže neke elemente recimo nekih modela participatornih proračuna koje sam ja, barem onih koje sam ja proučavao u Argentini i Brazilu. Radi se prije svega o jednom više izoliranom slučaju da se određene odluke u recimo ipak gradovima, naseljima manjih veličina i manjeg broja stanovnika odnose upravo kao što vidimo ovako na ovim slikama ili na gradskom trgu kao što prikazuje ova slika
u švicarskom kantoru Appenzell ili ovako u gradskim vijećnicama ili nekim dvoranama, kao što je to slučaj, kao što je to vrlo često slučaj na sjeveroistoku SAD-a, posebno u državi Vermont. Mi također u Hrvatskoj imamo u zakonu o referendumu nekoliko članaka o zborovima građana. Njih mogu pokrenuti mjesni odbori, njih mogu pokrenuti i odbori gradskih četvrti. Međutim, dakle, na tim zborovima u Hrvatskoj se odlučuje ili javnim glasanjem, kao što vidimo ovdje u Appenzellu kako se odlučuje, ili se odlučuje tajnim glasovanjem. Međutim, ta odluka u Hrvatskoj nije obvezujuća za predstavničke, za predstavnička tijela. Također, zborovi u Hrvatskoj se uređuju statutima općina ili gradova, primjerice statut grada Zagreba uređuje to onak podosta šturo, možda jedina napredna odredba je ta da onome o čemu se raspravljalo na mjesnim, na zborovima građana, gradska skupština o tome mora raspravljati na svojoj sjednici, ali zapravo neobvezujuće. Evo i sad primjer ovako iz prakse Italije i Švicarske. Dakle, za Italiju je inače povijesno zanimljivo da tijekom 19. stoljeća, kada se formirala nacionalna država, da su pojedini teritoriji upravo ulazili u sastavi Kraljevine Italije referendumom, a na kraju je i cijela Kraljevina poslije Drugog svjetskog rata referendumom ukinuta i pretvorena u republiku. Što se tiče ovog referenduma na nacionalnoj razini, dakle, kao što smo već vidjeli, potrebno je 500.000 građana da se raspiše referendum o nekim ustavnim ili zakonskim normama u Italiji. Specifično je za Italiju upravo su ova neka vremenska ograničenja unutar kojih referendum ne može biti održan, tako referendum ne može biti održan u posljednjoj godini legislature i nakon 6 mjeseci od kada je sazvan novi saziv nacionalnog parlamenta. Također imamo još neka ograničenja vremenska u Italiji, očigledno im je to drago. Primjerice, zahtjev za referendum se skuplja od početka godine, to jest od 1.1. do 30.9. Nakon toga treba čekati opet početak sljedeće godine, a sam referendum se u Italiji može održavati jedino od 15.4. do 15.6. predsjednik Talijanske republike referendum raspisuje. Također, kada se na referendumu odlučuje o nekom prijedlogu, ako se taj prijedlog ne prihvati, bilo da je iniciran građanskom inicijativom ili od strane predstavničkog ili od strane nacionalnog parlamenta, o tome se prijedlogu, dakle sadržan na istom prijedlogu, se više ne može raspisivati referendum sljedećih 5 godina. Što bi još ovako bilo za reći, dakle, u Italiji Vrhovni sud zapravo preispituje legalitet, to jest autentičnost potpisa koji su skupljeni građanskom inicijativom, a Ustavni sud se ovdje pojavljuje kao tijelo koje odlučuje da li je primjerice referendum građanske inicijative u nekom zakonu, dakle, da li je taj prijedlog u skladu sa Ustavom. Eto i Švicarska na kraju. Dakle, svakako najbolji primjer, najbogatiji primjer što se tiče referenduma. Švicarci su još 1803. prvi put održavali referendum, iako im to očigledno nije baš bilo koristi, zato im je Napoleon prvi nametnuo referendum da prihvate njegov ustav. Tako da prava povijest švicarskih referenduma počinje 1848. godine, kada je donesen prvi konfederalni ustav. Od tada se broji više od 550 referenduma na federalnoj razini. Dakle, što sam rekao, nećemo ulaziti u pojedinosti referenduma na kantonalnoj razini i na općinskoj razini, jer je to stvarno jako je šarolika regulativa. Što se toga tiče, primjerice ovom Appenzellu kojeg sam spomenuo, žene su dobile pravo glasa sudjelovanja na zborovima građana tek 1991. godine. Tako da možete misliti kakva razlika po nekim drugim pitanjima. Za Švicarsku, kao primjerice i za Republiku Irsku, je značajno da svaka ustavna promjena podliježe referendumu.
tu se traži kako je Švicarska, da sad možemo raspravljati da li je konfederacija ili federacija, ali traži se dvostruka većina, dakle većina građana i većina od 11 kantona. Što se još tiče Švicarske, dakle, rekli smo već 100.000 potpisa se traži za referendum građanske inicijative unutar 18 mjeseci, što je vrlo dugačak rok. Međutim, ono što je karakteristično za Švicarsku, da je unatoč tome što se u Švicarskoj barem 4-5 referenduma, dakle na federalnoj razini godišnje održava, od 1970. godine samo je 5 referenduma pokrenutih od, dakle, modelom građanske inicijative zapravo izglasano. Zašto je tomu tako? Pa upravo iz te naravi asocijativne demokracije u Švicarskoj, dakle, činjenica da da Švicarska savezna skupština čim vidi da je već prikupljanje potpisa u tijeku ili kada se skupi dovoljan broj potpisa, ona zapravo formulira taj zakonski prijedlog koji je sadržajno identičan najviše slučajeva onomu što su građani htjeli, i onda često do referenduma zapravo i ne mora doći. Također, važno je za spomenuti ovdje ta mogućnost da građani u Švicarskoj spriječe već sam postupak donošenja određenih zakona, koji su primjerice u postupku donošenja ili su objavljeni, ali još nisu stupili na snagu. To se može dogoditi ako 50.000 građana skupi se zapravo 50.000 potpisa i onda se raspiše referendum na kojem se može i ne mora odlučiti o stavljanju nekog zakonskog prijedloga, dakle odlučivanju da on uopće ne stupi na snagu ili da se prekine procedura donošenja tog zakona. Sada o toj švicarskoj demokraciji bilo tu, ima se puno toga za reći, ali evo, recimo, zanimljiva činjenica da su 1959. godine na referendumu muškarci odbili dati pravo glasa ženama. Dakle, žene su tek 1971. ako se ne vjerujem dobile pravo glasa u Švicarskoj. Kao što sam rekao, u nekim kantonima vidimo da do nedavno žene nisu imale pravo glasa, tako da možda progresivnost i švicarske demokracije uvijek možda bi trebalo malo sa zadrškom govoriti. Šta će imamo? Evo, sada će Petra nešto reći o referendumu u Hrvatskoj. Evo ga, znači, sad ćemo na temelju toga što ste čuli prvenstveno o općenitoj definiciji referenduma, o nekim bitnim značajkama, ali o praksi i svijeta. Pokušat ćemo to usporediti na stanje regulacije referenduma u Hrvatskoj, koju bismo mogli, malo bi zapravo bilo reći da je najsavršena, ali to ću vam prepustiti da sami prosudite. U svakom slučaju, pravna regulativa referenduma proizlazi prvenstveno iz temeljnog pravnog i političkog akta u Hrvatskoj, to je Ustav. Ustav navodi, dakle, načelo narodnog suvereniteta kao i načine njegova ostvarivanja. To su dva temeljna načina, a to je izborom predstavnika i neposrednim odlučivanjem. Upravo najprimjenjeniji oblik neposredne demokracije u Hrvatskoj je odlučivanje na referendumu. Nadalje, to smo pokušali specificirati tu jednu, odnosno dvije odredbe koje proizlaze iz Ustava. U Zakonu o referendumu i drugim oblicima osobnog sudjelovanja u obavljanju državne vlasti i lokalne i područne regionalne samouprave, odnosno u samom Zakonu o lokalnoj i područnoj regionalnoj samoupravi. Što se tiče Ustava i referenduma, znamo svi da su zapravo ustavne promjene od zapravo kad je Hrvatska postala samostalna, Ustav se mijenjao, no bitne su promjene 2000. odnosno 2001. godine, kada je Ustav uveo mogućnost narodne, odnosno građanske inicijative za raspisivanje referenduma. Prije toga je jedino predviđen referendum koji je zapravo bio obvezni, to je bilo razdruživanje i udruživanje u Hrvatskoj, što je bila posljedica i zapravo pokušaj ograničenja ponovnog udruživanja Hrvatske u bilo kakve balkanske sveze, odnosno jugoslavenske, što je izričito napomenuto. A eto, sada od prije 10, odnosno
17 godina, imamo i tu mogućnost da mi kao građani, ukoliko određeni postotak nas se izjasni, možemo propisati referendum o bilo kojem pitanju koje mi smatramo bitnim ili iz nekog razloga važnim. Također iz Ustava proizlazi i mogućnost fakultativnog raspisivanja referenduma, o tome ćemo malo detaljnije kasnije, no u svakom slučaju Hrvatski sabor i predsjednik Republike su ovlašteni na to. Međunarodne standarde tu je prvenstveno postavilo Vijeće Europe, odnosno Venecijanska komora sa svojim kodeksom dobre prakse provođenja referenduma. Oni navode neka bitna načela koji smo se mi držali oko pojedinih stvari, znači oni propisuju da se kvorum ne treba propisivati, da ne treba dakle ograničavati raspisivanje referenduma sa nekim postotkom građana, što se najčešće uzima ta 50% da bi izlaznost bila, da bi uopće se moglo uzeti taj referendum kao valjan. To u načelu nije poželjno. Također poželjna je transparentnost financiranja, organiziranost, što detaljnije određenje samih tijela koje provode, koje nadziru taj referendum i brojne druge stavke koje ćemo eto sada malo poslije vidjeti. Nadalje, što se tiče vrsta, eto tome sam malo prije započela, prema tome fakultativni ustav otvoreni zakonodavni referendum. Moj kolega vam je u načelu objasnio šta je to. U Hrvatskoj prvenstveno to znači da Hrvatski sabor može, sad je tu bitno to određenje može i po tome se vidi da on može i odlučiti da to ne provede, što i jesu napravili nekoliko puta. U svakom slučaju oni mogu provesti referendum o bilo kojoj promjeni Ustava, dakle revizije Ustava u cijelosti, ali i revizije pojedinih odredba. Isto vrijedi i za zakone. Oni u načelu mogu pitati građane, dakle mi imamo pravo odlučivati o bilo kojoj promjeni zakona, donošenju novog zakona. No jednostavno, eto, nemamo još uvijek tu praksu. Nadalje, obvezni se prvenstveno misli na građansku inicijativu. Tu, dakle, Hrvatski sabor mora, ne može, nego baš mora propisati referendum ukoliko se za to ispune pretpostavke. A to je oni 10% ukupnog broja birača da se izjasnilo, odnosno da su dali svoj potpis u roku od 15 dana. I također referendum o razdruživanju i udruživanju Republika Hrvatske, koji je propisan u Ustavu da ukoliko Republika Hrvatska dakle izlazi, odnosno istupa iz nekog saveza međunarodne zajednice, da bi se o tome morao raspisati, odnosno ukoliko želi stupiti, da se o tome trebaju izjasniti građani. To smo imali sad nedavno primjer kod Europske unije. Također državni je lokalni, znači na razini države Hrvatske kao jedne cjeline i lokalni u lokalnoj samoupravi, to su kod nas znači na razini općina, gradova i županija. Također imamo i savjetodavni koji vlada, odnosno lokalna samouprava može raspisati. Pravo na savjetodavni referendum jednostavno se kod nas još nije nešto ostvarilo, mada je veoma poželjno. Zato na taj način predstavnička vlast sama sebi osigurava da ne postoji različitost između njihovih postupaka i volje samih građana. Mada niti izričito nije pravno obvezana vlast, rezultati savjetodavnih referenduma dakle, budu bitni da ih obvezuju, ali u načelu se može reći da je vlast barem politički odgovorna građanima. Inicijator raspisivanja, znači u Hrvatskoj to može biti državna vlast, bilo zakonodavno, dakle Hrvatski sabor ili izvršna vlast predsjednik Republike, odnosno lokalna vlast, to je predstavničko tijelo u općini, gradu ili županiji. I samo biračko tijelo, odnosno sami građani, dakle to je tih 10%, kasnije ćemo se dotaknuti samog broja tih 10%, dakle ukupnog broja birača. Kao što nam je svima vjerujem poznato, kod nas je taj veliki problem nesređeni birački popis kao i nesređeni sam popis stanovnika. No problematično je ukoliko je naš ustav propisuje baš taj postotak, a ne određeni broj građana kao što smo vidjeli u drugim državama, gdje recimo znači propisano je 500.000 građana, pa 500.000 bez obzira na nesređene biračke popise. Kod nas samo piše 10%. I prema tome u našoj povijesti neki pokušaj provedbe referenduma nisu uspjevali, jer ako bi se prikupilo određeni postotak, primjerice oko 400.000, opet nitko ne bi mogao garantirati da je to 10%. Samo raspisivanje predmet referenduma, znači predsjednik Republike je ovlašten raspisati referendum o prijedlogu promjene Ustava, o prijedlogu bilo kojeg zakona ili o drugom pitanju koje on smatra da je važno za neovisnost, jedinstvenost i opstojnost Republike Hrvatske.
Sabor kao zakonodavno tijelo također može propisati referendum u prijedlogu promjena ustava, u prijedlogu zakona ili pak u nekom drugom pitanju iz svoga djelokruga. A građani putem svoje narodne inicijative, dakle, mogu o svim tim navedenim pitanjima. Dakle, o nečemu što se tiče Hrvatskog sabora ili što mi osobno smatramo da je važno za neovisnost, jedinstvenost i opstojnost, no dakako tu je to ograničeno opet, kažem, tim postotkom i tim rokom od 15 dana, što praktički narodnu inicijativu u Hrvatskoj čini teško ostvarivom, ako ne gotovo i nemoguće. Referendum narodne inicijative, njega ću se nešto malo detaljnije posvetiti jer smatram da nam je možda osobno i najzanimljiviji, jer tu smo mi sami inicijatori i autori teksta, mi odlučimo čemu će se raspisati, jedino se moramo držati tog roka od 15 dana, barem za sada. Dakle, sama zakonska konstatacija je ukoliko birači ocjene da postoji potreba za raspisivanje referenduma. Dakle, tu nije pretežno određeno, odnosno posebice određeno, niti sam predmet, odnosno nisu nam dane nikakve ograničenja, niti nekakve upute. To je dosta šturo objašnjeno, dakle može se i naširoko tumačiti, međutim upravo ta široka mogućnost tumačenja često radi probleme. Jedno što građani trebaju ukoliko žele raspisati referendum je osnovati organizacijski odbor za izjašnjavanje birača o potrebi za raspisivanje referenduma. Taj organizacijski odbor je također propisan, odnosno reguliran dosta šturo, nije tu sad nešto pretežito posvećena pozornost kako se on organizira. To je s jedne strane i bolje jer time građani imaju veću slobodu, odnosno mogućnost da osnuju neki odbor koji će eventualno onda rezultirati u raspisivanju referenduma. No s druge strane, onda jednom kad se takav odbor sastavi, jednom kad se skupe potpisi, onda postoje brojna predbacivanja od strane vlasti, da postoje neke nevaljavnosti oko same organizacije odbora, oko prikupljenog potpisa, to ćemo vidjeti kasnije još na primjeru. Dakle, organizacijski odbor treba donijeti odluku o raspisivanju referenduma koja treba sadržavati jasno formulirane pitanje o kojem će se raspisati referendum, odnosno o kojem se želi, i rok sakupljenja potpisa koji je ograničen na 15 dana. Tu odluku moraju objaviti u medijima i drugim sredstvima tiska. U svakom slučaju, što se tiče mjesta izjašnjavanja, nije ništa detaljno određeno da li to treba biti po gradskim trgovima, da li to mora biti ono odmaknuto 100 metara od sabora, da li to može biti u nečijoj kući. Načelno smatra da treba samo biti prikladno ostalim zakonskim odredbama. I striktno je, zapravo to je i pomalo bizarno, odnosno ironično, da je striktno propisano da svako mjesto izjašnjavanja treba imati popise sa uvezenim listovima koji moraju biti praktički u obliku tablice, odnosno imati posebne stupce koji su određeni vodoravnim i okomitim linijama. Dakle, veoma je iz nekog razloga detaljno reguliran sam popis sa uvezenim listovima, dok je sve ostalo onako načelno teksturo određeno. Ali kao što ćemo vidjeti, to je dalo mogućnost da se poslije osporavaju prikupljeni potpisi. Zato jer na nekim našim referendumima, odnosno pokušajima referendumima, nisu bili uvezeni listovi i bez obzira na potpise, jednostavno nisu ih mogli primijeniti jer zakon striktno kaže potpise su uvezenim listovima. Dakle, obratiti pozornost ako neko namjerava. Također problem JMBG-a, to je općenito problem zakona o referendumu sa našim ustavom, jer ustavne promjene 2010. godine su poslušale međunarodne standarde i ukinule su potreban kvorum koji je do tada bio, odnosno o izlasku 50% ukupnog broja birača. Tada praktički je nemoguće bilo osim o suverenosti i samostalnosti Republike Hrvatske propisati referendum. I kada su oni to ukinuli, u međuvremenu je došlo do ukidanja JMBG-a. Mi sada svi imamo OIB-ove, JMBG praktički ništa više ne znači, dok u zakonu dalje piše da na ove popise sa uveznim listovima građani pored svog imena moraju upisivati JMBG. Stoga nisu bili priznavani na ovim daljnjim pokušajima referenduma, nisu bili priznavani primjerice imena koja nisu bila potkrijepljena JMBG-om ili imena koja nisu bila potpisana vlastoručno. I tu se također javlja onda problem, primjerice ako i dođe neka starija osoba jedva pokretna koja baš dobro ne vidi i želi potpisati, a ne može vlastoručno potpisati. Jesu li onda ovlašteni ovi sakupljači potpisa to potpisati. U nekim slučajima su potpisivali pa su odbacivali, onda kad se malo žalili neke su prihvaćali, ali
uglavnom trebalo bi se držati zakona što je moguće više. Nakon svih tih odluka dolazi do verificiranja i utvrđivanja broja potpisa, prvo od strane samog organizacijskog odbora, i to su ti neslužbeni rezultati, i to je primjerice kada dolazi možda malo i prenapuhani brojevi, jer se tu potpisi malo možda i uveličavaju, ali to se u dobre namjere kako bi se možda izvršio određen pritisak na sabor, odnosno na vlast, i zatim se to svi ti potpisi, odnosno listovi, se predaju predsjedniku sabora. Predsjednik sabora onda odlučuje kome će to dati na verificiranje i službeno utvrđivanje. Kod nas je sada na zadnjem referendumu 2010. to vršilo Ministarstvo uprave, odnosno Ministarstvo unutarnjih poslova. I u konačnosti onda saborski odbor za Ustav, Poslovnik određuje, zapravo objavljuje te službene rezultate. Sama provedba referenduma, to ćemo evo kratko, ne bi previše ulazilo jer je to dosta ne baš prezanimljivo normalnom čovjeku, ali u svakom slučaju Državno izborno povjerenstvo je najviše tijelo. Sad, problematično je Zakon o referendumu što nije dovoljna pozornost zapravo povjerena jednostavno određivanju tko ulazi u to Državno izborno povjerenstvo. Propisno ima predsjednike, ima broj članova, no u kojem rokovi se oni postavljaju, tko uopće određuje tko su oni, po kojem načelu, koji principi, da li bi trebali jedni biti iz jednih stranaka, drugi iz oporbe, treći iz civilnih udruga, to ništa, to je jednostavno propušteno. Zatim također imamo povjerenstvo za provedbu državnog, odnosno lokalnog referenduma, zavisno o kojem mi referendumu govorimo. Ono, dakle, zapravo je etapu niže, dakle, ispod Državnog izbornog povjerenstva, i onda tako reći najniža tijela, odnosno na koje su neposredno na samim mjestima referenduma, su odbori za provedbu glasovanja. Svi oni u jednom aspektu zapravo vrše nadzor provedbe referenduma. Sad kako ko vrši, to je već pitanje prakse. Nadalje, zakon nije začudo propustio regulirati građane koji imaju prebivalište u Republici Hrvatskoj, a zateknu se izvan granice Republike Hrvatske. To je jednako kao i kod parlamentarnih izbora i svih ostalih, oni vrlo jednostavno mogu tu diplomatskim konzularnim predstavništvima ostvariti. No, tu se sad javio bilo problem, jer jednostavno ne bi sva diplomatsko konzularna predstavništva imala te potrebne listove, niti bi jednostavno ljudi smatrali da je referendum toliko bitan da bi oni trebali glasati vani ukoliko su oni iz nekog bilo kojeg razloga vani. Zatim posebne skupine građana koje su oružane snage, dakle naši vojnici, članovi posade brodova i zatvorenici, odnosno osobe lišene slobode, oni također imaju pravo glasiti na referendumu, s time da nadležni ministri, dakle obrane, odnosno pomorstva, odnosno pravosuđa odlučuju gdje će oni glasovati i kako će oni glasovati. To smo imali sada nedavno primjer sa generalom Gotovinom u Haškom tribunalu kada je odlučio glasovati. Onda je naš ministar pravosuđa bio zapravo dužan to, tako reći, dopustiti, odlučiti kako i šta. Glasački listić sam se može sastojati ili od jednog pitanja koje, kao što je kolega rekao, bi trebalo biti formulirano što je moguće jednostavnije, jezgrovitije, kraće, bez nekakvih dvostrukih negacija, potencijalnih nejasnoća koja bi mogla dovesti kod bilo kojeg, kod, ne znam, eventualno predomišljenja ili nekakve zabune. Osim za ili protiv, što mi možemo, odnosno da ili ne odgovarati na pitanje, imamo mogućnost koja još nikad nije bila pokušana niti ostvarena u Republici Hrvatskoj, a to je prijedlozi. U načelu nama se mogu dati 1, 2, 3 ili više prijedloga, i onda bi osoba trebala zaokružiti jedan broj prijedloga koji nju zanima. Ti prijedlozi mogu biti potpuno kontradiktorni, dakle suprotni u načelu, jednako kao i pitanje pa da se glasuje za ili protiv, ili mogu biti slični sa nekim malim nijansama razlike. Da, osim državnog referenduma imamo i te lokalni, koji je posebice zanimljiv po svojoj regulativi koja se može reći da je, dakle, neustavna, zato jer jedno piše u Zakon o referendumu gdje je još uvijek propisan kvorum od potrebnih 50% ukupnog broja birača, dok je Ustav to, dakle, ukinuo. Godinama se govori o potrebi te promjene, vlada svake godine više manje, koga god je na vlasti, govori da će
to promijeniti, međutim, eto, i dalje nekako to je veoma teško pustiti u proceduru. Kao što vidimo, lokalni referendum raspisuje predsjedničko tijelo općine, grada i županije. Načelno je određeno da se može ticati prijedloga promjene statuta, prijedlogom nekog općeg akta ili drugog pitanja iz djelokruga tog predsjedničkog tijela ili druga pitanja određena zakonom i statutom. Dakle, to je opet sve šturo i široko određeno. Tu ima velikog prostora za i manipulaciju, ali i za jednostavno nikako ne postupanje, jer mogu oni jednostavno reći da nisu obvezni na to, to nigdje u zakonu ne piše što je istina. Raspisuje se na prijedlog 1/3 članova tog predsjedničkog tijela, zatim općinskog načelnika, gradonačelnika ili župana, u slučaju općina grada polovine mjesnih odbora, ili to kao narodna inicijativa na lokalnom referendumu 20% birača. Kao što vidimo, i ovdje postoji ta neustavna odredba, je ovdje 20% birača u lokalnoj zajednici, dok na državnoj razini, podsjetimo se, 10% birača. Osim toga, ovdje imamo i opoziv od općinskih načelnika, gradonačelnika, župana i njihovih zamjenika, što je ovdje netko već spomenuo. U svakom slučaju, taj opoziv je također posebice interesantan, zato jer ovdje je propisan isto taj kvorum da mora načelno 50% od ukupnih birača u toj lokalnoj jedinici izaći, i od njih također određeni praktički 50% bi trebao glasati za. To smo imali sad nedavno problem u Splitu, nakon onih zimskih radosti, kada su htjeli smijeniti Keruma. I onda se u načelu tražilo, to je bilo inicirano od strane gradske skupštine i trebali su prikupiti potpise birača. Tražilo se otprilike, mislim da negdje oko 80.000 je bilo potrebno Splićana da izađe na referendum, i od toga ih je negdje oko 40.000 trebalo glasati za, što u konačnici nije bilo izvedivo nikako. Je li kada država taj referendum? O lokalnom referendumu ne, našli smo nekakve zapravo onako detalje. Bilo na Hvaru 2008. Koliko meni je poznato, tamo je skupljeno 20% potpisa. I predsjedničko tijelo je odlučilo odmah raspisati referendum. Mislim, ne postoji nikakva sankcija predviđena za tako nešto. Imamo ovaj novi zakon o upravnim sporovima, gdje bi upravni sud i visoki upravni sud bi tu trebali uskočiti i korigirati ih, mislim, to je strašno, i ne znam što sam mislila spomenuti. To je najveći apsurd svih apsurda kod ovog lokalnog referenduma, to što uopće nije propisan rok unutar kojeg se ovih 20% potpisa mora skupiti. Mislim, to je ono, stvarno, vidi se da je zakonodavcu strašno stalo da da, to su te nedorečenosti zakona o referendumu i neustavnosti koje vrlo jednostavno su tu, i toga su svi svjesni. Budite sigurni, saborski zastupnici, svako malo se pojavi netko sa nekom rečenicom, to postane aktualno u novinama. Kako postane u Švicarskoj se provede neki zanimljiv referendum, spomene se kod nas, ali kod nas se to neće tako brzo, sve mi se čini, provesti. To što je upravo kolega spomenuo oko tog roka, dakle, možemo vidjeti da taj zakon o referendumu ne da nije primjenjiv. Broj jedan, što ima bezbrojne ustavnih odredbi. Broj dva, što je Ustavni sud sam već ukinuo dvije odredbe zakona o referendumu, koje su bile potpuno ne u skladu s Ustavom. I samim time što sam rok nije propisan, dakle, narodna inicijativa u lokalnoj jedinici je također gotovo nemoguća. Ono što je jako važno, recimo, što je bilo propisano zakonom o referendumu iz 2001. Dakle, bilo je propisano koliko dugo odluka koja je donesena na referendumu važi. Dakle, bilo je propisano da godinu dana nakon što je donesena, recimo, neka odluka o nekom zakonu na referendumu, Sabor ne može ići mijenjati, tj. Ne može donijeti sadržajno suprotnu normu nekom drugom zakonu. I sad, recimo, zakonu referendumu iz 2009. ta je odredba ukinuta. I vidjet ćemo kasnije kakvim se sve... Načelno se to i dalje primjenjuje, odnosno Ustavni sud, tako je barem presudio sad u ovom zadnjem referendumu 2010. povodio se tom logikom, da ukoliko referendum bude raspisan o pojedinom pitanju, u sljedećih godinu dana se predsjedničko tijelo, odnosno državno tijelo, ne smije donijeti sadržajnu suprotnu odluku, odnosno uputiti u proceduru i kao suprotni zakon. A nije bilo osnove. Da, to... Nije to... bilo osnove za to. Bilo da, je 2001. Ali ne 2010. Ali zato je to, Ustavni sud neka je to presudio, ali tu je isto ograničenje od 6 mjeseci vezano. Naime, o istom pitanju, odnosno istom sadržaju, se referendum ne može propisati u roku od 6 mjeseci. Dakle, treba se pričekati 6 mjeseci da bi se ponovno mogao raspisati referendum. Odnosno, čak i ako nije bio raspisan, ako bio pokušan, opet se načelo primjenjati rok od 6 mjeseci.
Dakle, kao što možemo vidjeti, referendum na svakoj razini, a posebice što se tiče građanske inicijative, je dosta ograničen. Možda upravo to razlog neke neprimjenjivosti u Hrvatskoj, ali ko to zna. Sad ćemo se kratko osvrnuti na praksu referenduma u Hrvatskoj. Tu smo načelno išli na državni referendum, jer na referendum na lokalnoj razini sad smo naveli sve nedostatke i stvarno prema tome nije ni čudo da nije nešto pretjerano pokušan, a i tamo u Hrvatskoj nekako su svi lokalni šerifi u tim lokalnim samoupravama, tako da ukoliko je bio pokušan, vjerujem da jednostavno nije došlo do medija. Najvažniji referendum, bez obzira na ove zadnje referendume u EU, je referendum o suverenosti i samostalnosti Republike Hrvatske. To možemo reći zato jer je tako Hrvatska nastala, to je održano od 1991. godine i to je zapravo jedni referendum koji bi uspio u bilo koje doba regulacije u Hrvatskoj, jer je postotak izašli i bilo praktički 90%, od toga se opredijelilo, dakle, 94%. Prvo i više, tako da je taj uspio potpuno. Dakle, nadalje, 2001. bio referendum o suradnji s Haškim tribunalom, odnosno o postupanju prema hrvatskim generalima. To je bilo pokrenuto od strane stožera, hrvatskih generala i tako dalje, no međutim, on na kraju nije niti propisan, niti je uspio. Prvenstveno, to je možda bilo i zbog bojazni vlasti, da u slučaju da taj referendum uspije, u slučaju da se građani izjasne da žele prekinuti suradnju s Haškim tribunalom, Hrvatska bi praktički bila osjepljena, odnosno izbačena iz međunarodne zajednice. Osim toga, to nam je bio jedan od preduvjeta za pristupanje Europskoj uniji, što bi dugoročno gledano potpuno zaustavilo Hrvatsku u njezinom međunarodnom rastu, barem prema mišljenju vlasti. Nadalje, 2008. godine bila inicijativa NATO na referendum o pristupanju za NATO, to isto bilo dosta aktualno, dosta prijeporno, diskutabilno, bilo su tražili protesti, grafiti po gradu, međutim na kraju isto toga ništa, oni su skupili određeni broj potpisa, no u konačnici se pokazalo da koliko god su građani možda bili kritični prema NATO-u, prema njegovoj politici, jednostavno nisu bili voljni izaći na referendum. Ili jednostavno nisu bili pozvani. To je isto važno zapravo. Prema Ustavu, da li taj referendum je trebala, Sabor treba raspisati. Da, jer smo videli da je to... To je udruživanje međunarodne asocijacije. A osim toga, to bi se zapravo moglo shvatiti kao jedno od onih pitanja važno za neovisnost Republike Hrvatske. I opstojnost, jedinstvenost, k tomu još nećemo imati. Ili da je iz djelokruga Hrvatskog sabora, jer jeste, tu Hrvatska stupa u NATO. Prema tome, građani jednostavno nisu valjda se dovoljno jako pozvali na zakonske odredbe. Možda ih imamo malo koje vrijede, ali trebamo se pozivati na njih što je moguće više. A koji je argument države, zašto to nisu napravili? Iskreno, ono što smo vidjeli iz medija, sad naši... Ali sad, čekaj, možeš staviti usta? Mogu, šta treba? Ajde, budemo kasnije otvorili usta, pa ćemo izvjeti. Kada vidimo, ima biti dva sadržajno dosta slična članka. Za mi... Dakle, vlast se pozivala na jedan članak, ali prema drugom se referendum treba održati. Primjerice, ovaj referendum o pristupanju u Europskoj uniji je temeljen na istom članku prema kojem je trebao biti temeljen i referendum o pristupanju u NATO. Ali nije. Ali osnovno je da ni jedan od ovih pokušaja referenduma nije prikupljen dovoljan broj potpisa, a bilo je građanska inicijativa. Da, ali nitko građana praktično nitko se nije organizirao u neki organizacijski odbor ili nešto što je zakonom priznato, što bi oni mogli onda istaknuti kao to je u djelokrugu sabora ili to je pitanje važno za neovisnost, jedinstvenost, opstojnost Hrvatske i mi želimo o tom odlučivati. Nije se ono niko organizirao. Da, pa prema tome onda nitko zapravo se kasnije nije išao po toj logici što smo mi sad napomenuli, to tada nije bilo aktualno da su građani zapravo trebali o tome neovisno o broju prikupljenih potpisa odlučivati. Išli smo s tim i sad je izašao na televiziju i rekao da neće biti. Eto, onda to je bilo argument vlasti. Da, argument vlasti bio neće biti, to je bio argument. Pa tako i na lokalno, ovo što je sad bilo spomenuto na Hvaru, oni se jednostavno izignorirali dovoljan broj čak potpisa. I nikad nikdo tu nije. Upravni sporovi je pokrenut, no to je jednostavno dugogodišnji upravni sporovi. Moguće čak i da je nastupila zastara u konačnici, to početi. 2001. su isto skupili ovaj broj potpisa. Da, oni su 700.000. Da. I to je isto to sva... Ne, bilo je 700.000, ali ih je srušio Ustavni sud na temelju, mislim,
uvezivanje, ili tako neke grupe. Pa da, to u konačnici kad se, u konačnici kad se skupi, ono, kad oni utvrde službeni broj valjenih potpisa, oni pola ih više ukinu. Tako da to je istina, nažalost. Da, sam sad ovdje nadodam ovaj, ja mislim da baš u tom slučaju iz 2001. je bilo jedan od argumenata zašto referendum se neće raspisati, zato kao nije donesen zakon. Ali ovdje je važno napomenuti da ustavna norma izravno djeluje. Dakle, u Ustavu piše da će se referendum, da će Sabor primjerice raspisati referendum ako 450.000 potpisa bude prikupljeno, neovisno da li je zakon, da li je zakon o referendumu donesen, da li je on na snazi i da li je možda sadržajno suprotan. Dakle, ovaj radi se prema onome što u Ustavu piše. Dakle, ustavna norma je ta koja izravno djeluje. I da, taj referendum je, a treba se raspisati. Treba se svaki praktički, jer po nekoj logici, kao što možemo vidjeti, da je negdje 100.000 potpisa realna brojka koja je propisana u većim državama od Hrvatske. Prema tome, u Hrvatskoj gdje imamo otprilike 4 milijuna stanovnika, realno tražiti 450.000 potpisa je vrlo nepravedno. Međutim, očito vlasti prava... Da. Prvo, ali to je toliko već pokušano da tu graniče me. Ali, nego idemo mi još malo proći pa ćemo onda krenuti pravu diskusiju. A dakle, inicijativa More kopno 2009. je uvezana u arbitražni sporazum oko Savudrijske vale od Tiranskog zaljeva. Tu je prikupljeno, mislim, negdje oko 200.000 potpisa, tako da nedovoljno. Još jedan pokušaj građanske inicijative nije uspio. I neko proporcionalno sa povećanjem broja pokušaja raspisivanja referenduma je neko je opadala sama volja građana, odnosno povjerenje da je stvarno moguće građansku inicijativu raspisati referendum. Sad u 2010. godine kada je vlada odlučila promijeniti zakon o radu, odnosno odlučila je da neće više dolaziti do automatskog produljenja primjene kolektivnih ugovora, odnosno do otkazivanja kolektivnih ugovora u bilo kojem trenutku. Tu su se sindikalne središnjice konačno udružile, te su krenuli raspisivanje referenduma. Da, prikupljanje potpisa, odnosno konačnice raspisivanja referenduma. Prema njihovim rezultatima je prikupljeno više od 800.000 potpisa. U konačnici, kad je saborski odbor završio s time, je bilo 717.000. Te to zapravo najrecentniji, ali osim toga i najuspješniji pokušaj raspisivanja, odnosno samo raspisivanje referenduma. Šta se dalje dogodilo s tim prikupljenim potpisima, to je čista bila farsa, odnosno to su bile političke igre. Znači, jedno kad je stržno da postoji dovoljan broj potpisa, jednostavno u rujnu, kako je to taman bilo prelazak s ljeta na jesen, Sabor je bio raspušten, onda u rujnu je jedanput povučeno iz zakonske procedure taj prijedlog promjene zakona o radu. Tu možemo vidjeti da je referendum u jednom zapravo aspektu uspio. To je bio izvršenje pritisak na vlast, ta promjena zakona o radu nije provedena. No s druge strane, tih 717.000 potpisa je praktički ostalo visjeti u zraku. Nisu iskoristili za ništa osim za pritisak na vlast. Kasnije su sindikati pokušali jednostavno tih 717 potpisa možda primijeniti na neki drugi referendum ili nešto, odnosno na onaj referendum koji se treba provesti sa referendumom u Europskoj uniji, a to je o promjeni roka i promjeni samog postotka broja ukupnog birača koji se treba izjasniti na referendumu. Tu se predlagalo da bi se dakle duplo smanjalo, odnosno rok bi se duplo produžio i trebalo je biti postavljeno pitanje jeste li za to da se dakle za raspisivanje građanskom inicijativom traži 200.000 glasova birača u roku 30 dana. No, referendum u Europskoj uniji se raspisao, referendum se nije raspisao, prestao je biti sad aktualan i sad šta će dalje o tome biti, nitko ne zna. Tu je važno također taj zakon o radu, nakon što je to sve bilo dosta, tu su bile znači, prijetnje pobunama, pa se vlast nešto obećavala, pa se dogovarala s nekim sindikatima, pa s drugim lijevo desno. U konačnici je tadašnja vlast, dakle, na kojoj čelu bio HDZ sa premijerkom Kosor, oni su se dogovorili sa sindikatima, da će kad prođe onaj rok od godine dana koji se ne smije raspisivati, odnosno Ustavni sud je presudio da u roku od godine dana se Sabor ne smije uputiti u proceduru takav prijedlog promjene zakona o radu, odnosno u roku 6 mjeseci ne smije raspisati, da će onda raspisati taj referendum. HDZ je smijenjen s vlasti, SDP je došao, kako došla ekonomska kriza oko koje su oni jednostavno preuvučeni, nitko se o zakonu referendumu ni ne
samo da kažem, dakle, što se tiče ove inicijative vezano za referendum o zakonu o radu, dakle, bilo ono puno dilema da li to što je Ustavni sud dakle, rekao da se referendum smije ili ne smije održavati, da li je to ispravno ili ne. Po našem mišljenju je ispravno. Dakle, o čemu se radi točno? Kada je vlada povukla taj zakonski prijedlog iz saborske procedure, na scenu je došao uistinu jedan od najgenijalnijih hrvatskih pravnika, Vladimir Šeks, i on se pozvao na Ustavni zakon o Ustavnom sudu, koji kaže ovako, dakle, da Sabor može poslati Ustavnom sudu na razmatranje da li je pitanje u tom dakle, referendumskom prijedlogu u skladu sa Ustavom, pod broj 1 i pod broj 2, da li su ispunjene sve pretpostavke za raspisivanje referenduma. Sad, dakle, to referendumsko pitanje u kolektivnim pravima je bilo u skladu sa Ustavom, ali jednostavno pretpostavke više nisu bile ispunjene, zato je vlada povukla povukla prijedlog iz saborske procedure. Dakle, to je bilo na frustrirajuće, međutim, ono, sve je zapravo bilo i ustavno i zakonski. Ustavni sud je u principu dobro prosudio. A to je sad, ovdje se nameće pitanje, da li da Ustavni sud odmah dolazi, dakle, da se pojavlja na početku postupka, dakle, da li prije prikupljanja potpisa uopće da se raspiše referendum, da li da Ustavni sud se pojavi kao tijelo koje će odlučiti da li referendumsko pitanje u skladu sa Ustavom. I drugo, ono što se često dešava u Švicarskoj, dakle, sad je o tome možemo raspravljati, dakle, da li u trenutku kada se skupi dovoljan broj potpisa za raspisivanje referenduma, da li da se omogući vladi, primjerice, ili ne znam, nekom drugom ako uputi zakonski prijedlog, da taj prijedlog povuče. Dakle, da li se referendum u svakom slučaju mora održati ili je omogućena taj manevarski prostor, primjerice za zakonskog predlagača, da se prijedlog povuče. Recimo u Švicarskoj je to vrlo često slučaj, bili smo samo 5 tih prijedloga podnesenih od strane građanske inicijative na kraju izglasalo, dakle, pozitivno. Eto, to je. Da, i aktualno zapravo zadnje što je vezano uz ovaj zakon o radu, čini se da neće biti ništa o referenduma, sada vlada nešto pregovara, odnosno prvenstveno zbog pritiska poslodavaca i sindikata, nastoji donijeti novi zakon, dakle, koji bi ona jednostavno ukinula drugi zakon, što načelno nije moguće, niti je jednostavno zakonski, niti ustavno opravdano. Ona bi donijela novi zakon o reprezentativnosti poslodavaca i sindikata, koji bi, dakle, odlučivao o toj primjeni kolektivnih ugovora. Na taj način bi ona ostavila na snazi zakon o radu, koji propisuje jedno, ovaj novi zakon bi propisivao nešto drugo, valjda što bi jednostavno čim bi zadovoljili i sindikate, poslodavce, a opet i, kao što vidimo, ni više ni manje, međunarodni pritisak, koje, odnosno rating agencije koje nam dolaze, i oni pokušavaju putem tog zakona dokazati da su oni spremni na određene te bolne rezove, pod navodnicima, i različite reforme. Dakle, isti oni koji su podržali inicijativu sindikata prije godine i pol, sad hoće to isto promijeniti. Međutim, tu se sad treba ustavno pravni stručnici i svi ostali pravnici i dići na noge i Ustavni sud, dakako, zato ne može se donijeti zapravo dva zakona koja su načelno suprotna, a sindikati neće pristati na... Ako se ne varam, neki sindikati bi mogli pristati na to jer bi im osigurala poziciju kao jedinih meritornih pregovarača kao te treće strane. Upravo to je bilo ono aktualno kad se raspisivao te referendum, te sindikalne središnjica, ukoliko neki određeni broj pristane, ostali ne, tko onda tu mjerodavan. Sad, ko potpiše prvi ugovor s vlasti, može se tako maha s time reći da smo mi, jer se državom potpisao ugovor. Sad šta će biti sa samim ovim zakonom, tu je malo. Ali bitno je tu, dakle, napomenuti nakon sveg što smo rekli za prethodno. Ovdje opet građani bi mogli sudjelovati, jer mi imamo pravo u svakom prijedlogu izmjene zakona dati svoje mišljenje na referendum odlučivati. Hoće li se vlast stvarno odlučiti da nam da tu priliku, odnosno hoćemo li mi pokušati skupiti dovoljan broj potpisa, to sad opet se zavisi. Dakle, naš zaključak o trenutačnom referendumskom stanju u Hrvatskoj bi bilo dvije reći i potreba promjene. Prošli smo
neke stavke, sada ćemo napraviti još neke. Dakle, ukidanje JMBG-a, to je sasvim nepotrebno. Ukoliko žele, mogu propisati da treba svaki građanin pisati svoj OIB ili jednostavno ukinuti trenutačni zakon o referendumu i donijeti sasvim novi ili pokušati ukinuti određene odredbe, neko staviti. Tu bi se prvenstveno trebali, zapravo to bi trebalo biti utemeljeno na praksi stranih država koji imaju dužu praksu, veću praksu, dakle detaljnije uređeno, jednostavno. Ne bi bio prvi zakon koji smo doslovno copy-pastali samo prevođen drugog jezika, prema tom zakonu o referendumu ne bi trebalo biti tolika muka. Dalje, Državno izborno povjerenstvo, to je sve šturo određeno, trebalo bi tu biti detaljnije, kao i sama regulacija, ko su ti članovi, kojim rokovima se postavljaju, što nakon referenduma, imaju li oni neke oblasti, što se tiče samih žalba, rokova, dakle tu ima prostora za regulaciju. Profesionalizacija izbornih tijela bi također bila poželjna, da se u načelu uzmu neke ili profesije ljudi koji bi činili te izborne tijela, dakle iz pravosuđa, iz politologije, iz filozofije, iz različitih društvenih sfera ili neke neutralne promatrači. Također se treba osigurati transparentnost samog financiranja, organizacije, kojom redosledom je ovo što je kolega upravo spomenuo oko Ustavnog suda, da možda Ustavni sud bi trebao prethodno čim se skupe potpisi odlučiti da li su ispunjene pretpostavke, odnosno da li je to pitanje u skladu s Ustavom, a ne da se to prvo ode u Sabor, pa da Sabor odbije, pa to se upućuje Ustavnom sudu i onda tek nakon par mjeseci i dođe odluka Ustavnog suda. Također, da, potrebno je smanjivanje potrebnog broja potpisa, odnosno postotka ukupnog broja birača i rok skupljene potpisa treba biti duži. Također, nužno je ujednačavanje Ustava i zakona o referendumu, jer bez obzira što ustavno-pravni stručnjaci rekli ili bilo tko čita Ustav, koji je dakle najviši pravni akt državi i on se izravno može primjenjivati, ipak zakon o referendumu stvara određene nedoumice i njegove nedorečenosti jako utječu u konačnici na samu provedbu referenduma. I imamo također problem medijskog praćenja, dakle eksponiranost samog referenduma. Referendum nekako u načelu postaje eksponiran najviše ukoliko se skupi dovoljan broj potpisa. Kasnije se nešto spominje koliko je bilo, ne bilo. Dakle, trebalo bi se odlučiti da jednako kao i kod parlamentarnih predsjedničkih izbora svaka strana ima jednaki medijski prostor, da se osigura možda i rasprave, pa bi onda možda građani koji bi to slušali na televiziji, na radiju, izašli češće. Financiranja također, otkuda uopće dolaze ta sredstva za financiranje provedbu referenduma. Također, možda potreba modernizacije u zadnjih par eto godina, sve više praktički interneta, informatizacije građana, da se možda tome na neki način može pristupiti preko interneta ili poštom, kao što je u Švicarskoj, možda bi bio veći postotak izlaska građana na referendum, odnosno možda bi i bilo veći prikupljenih potpisa na građanskoj inicijativi. Švicarskoj jednom kantonu koriste kvantnu kriptografiju, šifrirali taj paket podataka kojima se preko interneta... Tako da bi se osiguralo zapravo sigurnost i vjerodostojnost tih potpisa. Dakle, postoje mogućnosti, sada tu su opet sredstva financijska kao kod svega kod državnog proračuna upitna i teško ostvariva, no međutim, možda ukoliko bi se to krenulo sad organizirati, planirati, kroz par godina bi imali neka relativna rješenja. I sad zadnji referendum o pristupanju Europskoj uniji u kojoj Hrvatska stupa očigledno. Sad nećemo uopće ulaziti u diskusiju za ili protiv, odnosno koje su prednosti i koje su nedostatci Europske unije. U konačnici, kao što možemo vidjeti, 66% dakle, je bilo građana za, od toga 33 protiv, dakle duplo više ih je bilo za, ali sada što je bitno jest ovaj broj. Kao što vidite, ukupan broj birača, to je ta problematika popisa stanovništva i popisa birača u Republici Hrvatskoj. To je jednostavno naprosto bizarno, da mi prema važećem ukupan broj birača je 4.500.000. Od toga u Republici Hrvatskoj je 4.092.000. U dijaspori tih 400.000, a sad prema važećem broju popisu stanovništva iz 2011. ukupan broj stanovnika je 4.290.000. Prema tome vi možete vidjeti da praktički samo 200.000 građana Republike Hrvatske nema biračko pravo. Prema tome ti 200.000, sad ja ne znam doslovno ko je dovoljno luda, jer da mi imamo samo 200.000 djece, mi imamo dosta staru populaciju, ali da samo 200.000 građana kod nas nema biračko pravo, to je očigledno riječ o velikoj pogreški. 40.000 su kohorte u tim godinama, to je dakle, dakle oko, i
ima ovih bez prava glasa, trenutačno ima negdje oko 70.000, ako se ne varam, bilo. Upravo je opet, znači, to praktički pola milijuna glasova koja jednostavno nisu u statistici. A svi izborni službeni rezultati se temelje na tim službenim statistikama. Dakle, možemo vidjeti da je velika većina građana konačnici glasovala za pristupanje Europskoj uniji, te stoga sada je to upućeno u proceduru, ratificirali smo sporazum. Samo, dakle, temeljno je, između svih promjena i usklađivanja zakona sa ustavima, moramo, ali stvarno moramo, srediti te biračke popise, odnosno broj stanovništva, jer oni su u zakonskoj regulativi uvijek prisutni, jer mi smo se odredili prema određenom postotku broja birača, broja stanovnika. Ukoliko nemamo valjane i pravilne popise, ne možemo očekivati ni pravilne rezultate. Eto, to je to. A sada slobodno. Komentari, molim vas, pitanja, diskusije, bilo šta, prijedlozi, promjena, neke inicijative nove, slobodno. Koliko još trebamo praviti te izmjene popisa birača? Mislim, ako stoji, je li to regulirano zakon? Ko se tom brine i koja je procedura? Zakon popisa birača. Koliko je meni poznato, to je, znači, Ministarstvo uprave, predstavno, odnosno Državni ured za statistiku. Oni su sad to provodili 2011. To smo vidjeli, to je bilo volontiranje od strane samih građana koji su mogli biti skupljači. No, opet, ja znam iz osobnih izvora, to je bilo doslovno, vi dođete na adresu i te osobe tamo ne postoje, one su prijavljene, one ne postoje. Onda vas pitaju i da on je otišao negdje na godišnji odmor, mogu je umjesto njega ispuniti njegove podatke. I tako su bile, dakle, do cijele obitelji, petročlane obitelji. Sada s time su se susretali mnogi i oni su to prijavljivali, ali ko o tome kasnije vodio račune, ili netko otišao star na ta mjesta, nadležni, pokušao tvrditi jesu oni to i obrisati iz potpisa, s popisa ja istično sumnjam. Ali konačnici nisu ni važni popisi birača kad nema kvoruma. Ali te statistički podaci su jako podložni manipulaciji, kao što možemo vidjeti. Jer ukoliko netko može objaviti takve, znači, rezultate za Europsku uniju, prema kojoj je očigledno da nisu vjerodostojni, jer mi ne možemo imati toliko broj birača i toliko broj stanovnika. Znači, negdje se pogriješilo i to u broju birača očigledno, a ponovno niko sada ne želi to promijeniti još. Kako ste problem sa popisom stanovništva i sa popisima birača rješavao nekim drugim zemljama? Mislim, ne u Bosni i Hercegovini. Da, nego, pa mislim da baš sad kad se spomenuli Bosnu i Hercegovinu, dosta naših je, odnosno njihovih je upisano kod nas i tako dalje, i to je. Ali ja osobno ne znam, stvarno ne bi mogla detaljno kako su oni to regulirali. Vjerujem da u svakoj državi više manje postoji ta problematika i dalje, jer je to dosta... to stvarno nije jednostavno pitanje. Ne znam, nije točno. Znači, mislim da recimo Slovenija uopće ne provodi popis stanovništva, nego po nekoj evidenciji kućanstva, nekoj poreznoj evidenciji, onako imaju te podatke. I ona iz svih mogućih baza zdravstvenih, ovih objedinjuju ono što mi već davno ulažemo i plaćamo svi na milijone za razne konzultante i izrade baze da nam naprave. Oni to imaju objedinjeno, tako da klasičnog popisa gdje popisivač ide po kućanstvima, kuc na vrata, nema. Nego onako cijelo vrijeme imaju uvid u to što se dešava na osnovu svih tih mogućih pregleda. Dobro, to je zanimljivo, baš sam bila čitala, doduše to su neki neslužbeni onako prijedlozi da bi se po tim nekim evidencijama bilo zdravstvenog osiguranja koje u Republici Hrvatskoj htjeli ne htjeli priznati još veoma dobro naspram ostalih zemalja, pogotovo Amerike i tako. Kod nas imamo zdravstveno osiguranje i ukoliko bi išli po onom osnovnom ili prema nekom mirovinskom ili prema, da, preko porezne uprave bi se dalo više manje naslutiti koliki je stvarni broj građana u Republici Hrvatskoj. No, međutim, to opet traži Ministarstvo uprave neki određeni veći trud, a pošto sada oni pokušavaju, a to bi možda isto pomoglo, oni sada pokušavaju možda preustrojiti trenutačno teritorijalno političko ustrojstvo Republike Hrvatske. Dakle, možda podijeliti na neke veće sektore, manje, više ne bile 20 plus jedna županija, nego bi ih podijelili na neke regije. Upravo kako bi se s ciljem zapravo ograničavanja mogućnosti te manipulacije, jer mi imamo neke županije gdje imamo, dakle, lipo ono, gdje je dosta mali broj stanovnika, onda imamo neke prenapućene kao grad Zagreb i onda ponovno prilikom referenduma i bilo kojih izbora tu dolazi ponovno do manipulacije. Neki imaju tamo prijavljeno prebivalište, glasuju ovdje, mada to ne smiju i obrnuto.
zanimane. Ne bih htio pretjerano širiti tu stalnu raspravu oko tih neutvrđenih brojeva, ali mislim, taj broj stanovnika je utvrđen na neki način anketno, odnosno popisom stanovništva, tako. Ne? S druge strane, pravo glasa proizlazi iz državljanstva. Mislim, državljanstvo se može imati, dakle, a da se pritom uopće ne živi u Hrvatskoj. Mislim, to je potpuno legalno. Recimo, moj brat živi godinama u Švedskoj. Dakle, ono, mislim, hrvatski je državljanin, ono, i tamo mu u Petrovici lijepo piše, ja sam to vidio, da ima adresu, ono, u Švedskoj, i to je to. Mislim, to je potpuno legalna stvar. I mislim, i... Evo, ja isto imam prijatelja u Australiji, on je u Australiji sada već 20, mislim, 92. godine je u Australiji. Još uvijek tam nitko nije u Garešnici, tko je tu iz Hrvatske, nitko nije njega izbrisao iz popisa stanovništva. Sad kad je išao glasati Australiji za Europsku uniju, su mu rekli da ne može glasati u Australiji, zato još uvijek tam ga niko nije izbrisao u Garešnici. Postoji mnogo hrvatskih građana koji su emigrirali recimo u Srbiju, druge zemlje, ono, mislim, koji se naprosto, ono, mislim, znaš, oni su normalno u biračkom popisu. Ali pritom nisu u popisu stanovništva. Istina, da, i isto, bez obzira koliko neki hrvatska zajednica bila jako u plaćnici, to je veliki problem, što njima i dalje je negdje prebivalište ili nešto i to ih onemogućava. Mislim, ta cijela rasprava kao o neusklađenosti tih brojeva nas zapravo vodi na ono što je bilo veoma aktualno 2007. Pa neće valjda oni tamo u Hercegovini odlučivati o nama. Mislim, to je potpuno slijepa ulica u ovoj raspravi. Mislim, po meni je potpuno normalno prema našim sadašnjim pravilima da je popis birača veći nego što je popis stanovnika. Zbog takozvane dijaspore. Dakle, postoji mnogo hrvatskih građana, možda manje nego, ne znam, 700.000, ali postoji ih očito mnogo koji nisu stanovnici Hrvatske. Ne, to je isto neproblematično. Jedino što je Državno izborno povjerenstvo na svojim stranicama, dakle, objavilo te rezultate, to se treba samo malo pogledati, to ima par tablica. I onda se baš vidi, dakle, taj broj građana koji je glasovao, odnosno broj je bio građan sa biračkim pravom i oni koji su, dakle, u Republici Hrvatskoj. Oni su to točno navodili koji su u Republici Hrvatskoj, a koji pripadaju, dakle, dijaspori. I taj broj građana koji ima biračko pravo u Republici Hrvatskoj je jednostavno nemoguć, zato jer mi uzimamo prvenstveno da je popis stanovništva vjerodostojan iz 2011. On je najnoviji, dok se niko nije bavio tim brojem birača već godina. Milano, brat, spada u onih 411.000 koji su u dijaspori, ali problem su, dakle, ovi koji su prijavljeni, ne znam, i u Garešnici i u Petru, dakle, na dva mjesta. Jer ima takvih slučajeva, konkretno znam, poslije Hercegovinu, da se to uopće ne provjerava. Dakle, može biti istovremeno prijavljen i u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj, kao da živiš i tamo i tu. A praktički može da poglasa? Moj? Praktički može da poglasa. Praktički može da poglasa. Praktički to i da je radite, a to dolaze oni izborni rezultati, ne samo dakle na referendumskim, nego i na izborima, jer ko će provjeriti baš to da li neko glasa u Bosni, na mjestu gdje može ili da li je glas u svom prebivalištu. Ukoliko je neko željan to raditi, tako se pojavi više tu, dakle može doći do velike manipulacije brojevima. To je jedino da postoje, kad bi bili tako napredna tehnologija, da postoje neka računa koja to sve izračunaju. To praktički da bi izbacila jedno, čim bi on... Mislim, to se može lako napraviti. Da, treba, pogotovo danas u onom informatičkom globaliziranom svijetu, mi dalje... Pa dobro, ja bih se maknuo kako se zove od ovih baš formalnih stvari, pitanja provedbe, onako ono i možda bi iz jednog tog momenta krenuo u neka politička pitanja, dakle, rekli smo da zapravo pola biračkog tijela nije ni izašlo na referendum, što je i inače manje više situacija sa izborima i ono mene zanima ono zašto je tome tako i mislim da bi se tu mogao osvrnuti na ono što ste naveli kao zadnji problem, dakle, medijsko praćenje, jer zapravo pitanje rasprave, pitanje legitimnih stavova koji se puštaju u javnost, kako se zove, mislim da nekako bismo trebali pažnju usmjeriti tu onako, a tu više nije pitanje forme, nego pitanje više nekih, kako se zove,
utjecaj moći u obliku medijskog kapitala, dakle da se nametne određeni agenda setting, određeni framing problema, recimo kod Europske unije glavno pitanje je bilo da li pitanja identiteta, neke, mislim, ono, ideje Europe, dok tu postoje sasvim političko-ekonomski, postoje ono konkretne ekonomske stvari, mislim, o kojima se tu skoro uopće nije ono pričalo, mislim, ono, bili su neki mali pokušaj, tako da, ili recimo jedan zgodan primjer sa blokade, mi smo imali te grozmorne plenume koji su trajali po 6 sati, mislim, ono, tamo se je raspravljalo sve, mislim, i u jednom trenutku uprava je ponudila kao alternativu tome, kako se zove, referendum koji bi se otprilike odvijao, vi dođete na neki sajt, kliknete da ili ne, ne znam, želimo blokadu, ne želimo blokadu, nema nikakve rasprave, ono što ste raspravili sami sa sobom ili kroz medije, znamo kako su mediji to pratili, ono sve, tako da koliko ta odluka uopće, ono, mislim, predstavlja neku ideju raspravne demokracije, a koliko je to u biti stavljanje pečata na određeni okvir rasprave gdje vi možete se malo mrnuti, nije mi začuditi se da ljudi ne izlaze na referendum ili na ono glasovanje, ako tamo zapravo nema ništa za ponuditi se njima, a ovo što, a kod formalnih trenutaka, mislim, kad vlada onda jednostavno povuče ono, taj zakon, mislim, ono, mislim, oni se igraju, onako, mislim, da, ono, to je uvijek čekaju, mislim, ono, to je uvijek ono pitanje, kako zove, onako, let's wait it out, ovi će se umoriti, izgubit će momentum i onda ćemo onako, ono, turi dok će biti zauzeti sa nečim poslije drugim, recimo Severininim djetetom ili većinom više. Samo sekundu da kažemo. Da, recimo onako, pogledamo kako izbori tek, na primjer, zakon o izborima zastupnika u Hrvatski sabor. Ima posebno baš odredba, ovaj, tj. Uputa da će se donijeti pravilnik o postupanju dakle, elektronskih medija sa nacionalnom koncesijom u, dakle, za ovo vrijeme izbora u promidžbi. I to točno ima, dakle, koliko ono, recimo, političke stranke, ono, kad ih je, recimo, 50-100 dođe na televiziju pa svi govore. Dakle, to je, recimo, kad se govori o izborima zastupnika u Sabor, onda je propisano, dakle, kako pažnje mediji moraju, recimo, neke političke opcije davati. Međutim, zakon o referendumu nigdje nema takvu uputu. Dakle, ovo što se spomenuo, to ovo je sasvim opravdano. Ovaj, vidjeli smo da je zapravo proizvodno bilo prije ovog referenduma o Europskoj uniji, dakle, kako će se gosti, kakvih stajališta pozivati, pa i onaj završnoj emisiji u nedjelju navečer. Isto tako, zakon o financiranju političkih aktivnosti i izbornoj promidžbi nijednom riječju ne spominje referendum, tako da, ovaj, kažem, moguće to zakonski urediti. A sad ovo isto što si spomenuo o tom povlačenju referenduma, to sam baš htio naglasiti kod u ovom izlaganju. Dakle, nešto meni, barem sa mog osobnog stajališta, drugačije je to pitanje, recimo, postavljeno u Švicarskoj. U Švicarskoj, super, imamo puno referenduma, ali tamo je sasvim normalno da vlada povuče svoj prijedlog i da stavi kao prijedlog ono što su građani, recimo, izrazili, dakle kroz tih prikupljenih 100.000 potpisa. U Hrvatskoj to se na tu problematiku gleda drugačije, ali vidimo kako je zapravo frustrirajuće iskustvo sa tim referendumima. Da, samo bi, ako može, još kratko onako čisto, ali nije samo pitanje koliko će se prostora dati koje opcije. Nego čisto mislim da je pitanje dubljeg ideološkog opredjeljenja mainstreama, gdje neke stvari čak i ako im ti daš sada onako ono prostora, ali ne postoji neka pripremljenost ono tom mainstreamu na drugačiji diskurs, na drugačije ideje, ono, mislim, onda kako se zove, onako ono, ljudi koji će doći tamo, ono, mislim, ono će biti ko neki redikuli, pričaju stvari koje se u 5 minuta ne mogu kvalitetno ispričati, mislim, ono, da bi se ono, došlo do toga. I najbolji primjer za to je Švicarska, jer, znam, mislim, ono su sad nedavno imali ovaj referendum gdje je narod osvrce odlučio protivno vlastitih interesa, tako da je meni referendum jedno vrlo, kako kažem, može biti taktičko ono dobro sredstvo, ako ste baš u situaciju obrazovali ste narod, ono, imate momentum i ono sve, onda samo referendum, onda jaši po tome, ali inače, mislim, to mi je, žal Bože. Prvo bih replicirao Martinu, da definitivno je referendum kao metoda problematičan,
obzirom da se ostavlja jako puno prostora za, za manipulaciju biračima, ali smatram da, da je to prostora puno, dakle prostora za manipulaciju puno više ako referendum uopće niti ne postoje. Ja. Jer se onda s nikim ne treba ni manipulirati, nego se ovaj, da se tako izrazim vladajuća elita može sami među sebe dogovoriti šta će napraviti. Ne mora se uopće niti truditi složiti nekakve polusuvisle poluargumente. Ja. Druga stvar, uvijek htio bi čestitati na izvrsnom izlaganju. Samo mislim da ste zaboravili se spomenuti ono što se desilo u zadnja dva mjeseca, što smatram da je, da je jako bitno, a to je nakon, nakon što je Milanovićeva vlada pokazala običanje Jadranke Kosor na opće čuđenje svih nazočnih, dio sindikata, ove dvije središnjice su se odlučile da će pokrenuti prikupljanje potpisa za raspisivanje referenduma i za raspisivanje referenduma o smanjenju broja potpisa za raspisivanje referenduma. I smatrali su da je najbolji trenutak da se to napravi dva tjedna prije referenduma u Europskoj uniji. Ovaj, koliko, koliko je to odjeknulo javnosti, govori i vaše predavanje, gdje to uopće niste ovaj... Sam mi je za to ovaj... Referendum je Petra spomenula. Da su ovdje već jedan potpisa. Ne, to nismo da to je bilo ali... to u planovima, da. Međutim da se to na kraju jednostavno neko odustalo, odnosno da se to se razgovor bilo pre Vlade Ribić, rekao. Da. To je od toga su oni odustali iz razloga što se bilo kakva akcija ne može organizirati u roku od dva tjedna, mislim da ono pošto i to može. Oni su to odgodili za svibanj ili lipanj, oni su to odgodili za svibanj, tako je. Dakle, sindikalne središnjice dvije, Majica sindikata i Hrvatska udruga sindikata, mislim, Ribić i Matijašević, planiraju dakle u svibnju krenuti sa prikupljanjem potpisa za raspisivanje referenduma o smanjenju broja potpisa za raspisivanje referenduma. Koliko oni shvaćaju ozbiljnost situacije pokazuje sama činjenica da su, da su već jedanput krenuli sa idejom tom i to dva tjedna prije referenduma o Europskoj uniji, kad to nije naišlo na nikakav odaziv, što mislim da govori da je njihova percepcija ono povijesnog trenutka nikakva. I da postoji lijepa mogućnost da oni zbilja krenu u petom mjesecu sa prikupljanjem potpisa i da jednostavno to sve zabrljaju da upropasti itd. Čime bi se onda onemogućilo bilo kakva daljna akcija u narednih 5 godina, obzirom da bi naravno vladajući elite jednostavno rekli pa šta, imali ste mogućnost skupljati potpise i mislim da ako sindikati sami krenu svojim ritmom u to prikupljanje potpisa, da smo svi koji smatramo da je omogućavanje dostupnosti referendumima građanima, da je to pozitivan korak, da smo svi nadrljali, jel? Pa bi vas molio za vaš komentar, da li smatrate da bi mi kao građani trebali nešto poduzeti u tom smislu? Vi ste sa političkih znanosti, jel? Spravo. Da li znate nekog da pokreće bilo kakvu inicijativu u tom smislu? Da li ste spremni? Mi smo osobno za recimo da se na 5% snizi prag potrebnih potpisa i da se rok produlji na najmanje 2 mjeseca. Što se toga tiče, a danas ima jedna stranka u Saboru koja isto takav prijedlog zastupa. Ja mislim da bi se u Hrvatskoj moglo naći, ja mislim ovo što je sad rekao, dakle šta, prije godinu i pol je bilo 5 sindikalnih središnjica, sad su već 2. Dakle, sad je pitanje koliko se može kritične mase skupiti, ali u svakom slučaju, evo ja osobno sam na tom stajalištu da svakako treba smanjiti broj potrebnih potpisa za raspisivanje referenduma i rok treba produljiti. Zašto se baš stavio 5% i 2 mjeseca, zašto ne drugi rok i manji postotak? Možemo o tom razgovarati, mislim, zašto ne, ja sam, meni je ovo isto u redu, sad čitati sve 18 mjeseca, možda malo prekratno. Ali onda to, da. opet opovlači, ukoliko je rok za prikupljanje potpisa dosta dug, kada će se onda uopće referendum u konačnici odrediti? Tako da neka realna bi bila možda brojka 1% ili 2%. Šta ako je u drugim državama tako, zašto je bilo kod nas 1-2%, to je možda mali postotak, ali Bože moj, ima dovoljno građana da jednostavno izađu i da odbiju prijedlog ukoliko ne žele. Sad dobro pamte da 40.000 ljudi su manje za ono potom. Da, i 35 dana.
Znači, praktički je to da bi se tako negdje stavilo mjesec, dva i da se traži to, toliki mali postotak. U slučaju da stvarno dođe do raspisivanja referenduma koji nije dobar, građani jednostavno mogu izaći od bilja. A mislim, to isto, ono, ja sam, da još kažem, ovaj, da je važno, recimo, ono, gledamo te političke stranke koje se kandidiraju na izborima, one redak pređu prag, dobivaju naknadu iz državnog proračuna. Zašto, recimo, organizacijski odbor ne bi dobio naknadu ovaj, za dakle, za cijelu tu provedbu i prikupljanje potpisa ako referendum, pa čak i da ne uspije. Mislim, nisu to velike novci, a time bi stvarno, mislim, jasno koliko bi olakšali. Ali zapravo sad kad si spomenuo ovaj postotak od 5%, to je možda realno da jednom ukoliko se vlast stvarno odluči, jer kod nas je izborni prag 5%. I onda bi oni po toj logici mogli provući ako ono... To nije realno začekivati, obzirom da je pa, SDP svoju podršku ustavnim promjenama u jeseni prošle godine uvjetovao sa smanjenjem broja potpisa za raspisivanje referenduma. Ne? HDZ je bio toliko protiv toga da je SDP na kraju morao odustati od tog ustavnog amandmana, jer inače ustav jednostavno ne bilo ustavnih promjena i to bi stajalo na stolu. Ne? To pokazuje koliko je HDZ užasno protiv toga i koliko SDP u, kako se to fino kaže, je sve jedno ne? Za smanjenje ovaj, broja potpisa. Tako da mislim da je iluzorno očekivati od vladajućih struktura da će sami sebi iskopati jamu i ono narodu pokloniti smanjenje broja potpisa. Ne, to sigurno nije. Sad, Hrvoja, Pamela, hoćete dalje raspraviti, ali ne u Hrvatskoj, ja sam htio nešto drugo pitati. Ne, htio sam pitati, sad ne znam koliko imate uvid u te primjere koje ste tu, kratko navrli, tablično. Ovaj, koji se vama primjer, ako stavimo Švicarsku na stranu, je problematično gdje god takneš u Švicarskoj, dakle, koji se vama primjer čini najboljim, ako se tako može reći, i najprimjerenijim našoj situaciji, dakle da bi se mogli konzultirati ili ko već ne preslikati. To je jedno pitanje, i odmah da drugo pitanje ovaj postavim. Da li postoji neka država jel, u svijetu u kojoj postoji razlika između dobi koja je potrebna za glasanje na izborima i dobi koja je potrebna za izlazak na referendum? Nešto smo prošli put kad sam tu bili u srednjoj školci pričali o tome da je granica punoljetnosti, dakle da ne bi to trebala biti automatski granica za glasanje na izborima. Dakle, to postoji kao mogućnost. Da li postoji neki primjer da vi znate za njega gdje se recimo može izlaziti na referendum ili glasati na izborima, ne znam, sa 16 godina? Mislim da je u Austriji. Da je 16 godina u Austriji. Da, nisam siguran za ovo drugo pitanje. Znam, realno, u Australiji je pod prijetnjom novčane sankcije mora se izaći na referendum i na izbore. U Australiji? Da. To je poticajna. To je. Pa tu je isto nešto to znači pod Belgije. I Belgije, isto da, Belgije isto. A šta nije u Švicarskoj isto tako? A švicarska sankcija to više manje propisuje svoje. Tako da je to dosta problematično. Švicarska, kako ona je najdemokratska što god ljevo možemo vidjeti, opet prava žena za glasanje je bilo tek 1992. U konačnici u svim kantonima, tako da je to dosta diskutabilno. Ali neki švicarski kantoni uistinu su napredni i propisuju, dakle, predivno jednostavno da, referendumski raj. A s druge strane, druge... Se ostavi švicarska. Da, idemo sad. Ja evo dobro znam, ne znam puno nažalost, ali referendum u Sloveniji je uistinu aktualno jako često. Mislim da je to javno. Mislim kod njih je ovo što smo imali More i Kopno inicijativu, oni su imali isto takvu inicijativu i kod njih su skupili potpise. Što je More i Kopno? Ali sad je po More pustila. Kod njih je sporazum arbitraži isto bilo referendum. To je to. Sad, šta mislite, je li to pitanje do postotka i roka ili je to pitanje do drugačijeg mentaliteta ili... Do postotka i roka, ne. Da. Znači, prema tome, prvenstveno kogod se odluči jednostavno na neke promjene, neku građansku inicijativu vezanu s to, mora se ići prvo baš to referendumu. Da bi se smanjio... Pa, pa mi osobno ne znamo niko na svom fakultetu što pravo možda ili izražaj ko organizira građansku inicijativu. Zašto?
Ne, za referendum, ma bilo kako gradsku inicijativu, i po neko političku zakciju. Šta ovako? Nas pa smo zaključili da ono, ako se sindikatima prepusti da rade šta hoće, da će to prilično neslavno završiti i da ćemo nas pet probati promijeniti svijet, jel? I upisati na sindikate, tako da smo pokrenuli nekakvu inicijativu koja neće baš puno toga napraviti tako, ako nastavi se nas pet bavit s tim, ne? Ali ako je neko zainteresiran za to da se napravi nekakva ono, suvisla kampanja, da mi smo u kontaktima sa sindikatima, da se proba na sindikate utjecat, da oni tom problemu pristupe ozbiljno. Ako ste zainteresirani da dakle, nekakva ono, direktno demokratska inicijativa proba okupiti nekakav grassroots pokret, koji će možda neovisno sindikatima i sa sindikatima, bilo kako, se probat utjecat na to da se smanji broj potpisa za raspisivanje referenduma. Mi smo pokrenuli, imamo web, ne? Počeli smo raditi neke analize, napravili smo nekakvu listu zadataka koju smatramo da je bitno napraviti nekakav plan rada, imamo i tako dalje. Referendumi.org. Ako ima ljudi koji su zainteresirani, it's a long shot, ne? Ali imamo nekakav slabašni kontakt sa sindikatima koji su pokazali da i bi možda bili spremni poslušati što imamo za reći, dva mjeseca, mislim, je prekratak rok da se išta pametno napravi. Ali ako bi nas se skupilo dovoljno da ostavimo nekakav dojam, utica i tako dalje, možda bi se dao s njima surađivati i postići da se smanji broj potpisa, onda smo, mislim, na kvalitetu. Tako je, kad je bila ova inicijativa 2010. 17.000 potpisa skupila od toga, skoro 100.000 laboristička stranka skupila. Evo, oni su adresa, recimo, koja programa ima za smanjenje. Uopće nisu razmišljali o tome da bi surađivali s laboristima, ne? Koliko god se oni međusobno ne vole ili se vole, to je irelevantno, mislim, ako postoji nekakav zajednički cilj. To samo pokazuje kolika je ozbiljnost i jednih i drugih, ne? Ako bi se tu pojavila nekakva smislena inicijativa koja bi probala, nešto, uvjeriti jedne i druge da je to prebitno pitanje jer kad je recimo rađen NATO na referendum, ne? Nas par je sudjelovalo u tome, to je bila toliko široka platforma od Ustaša do anarhista, ne? I ljudi su stavili osobne antagonizme iza sebe i činjenicu da bi inače bi pljuno čovjeka da ga vidim na cesti, ne? Ali smo... Ne, bilo je homoseksual. To je bila šala. NATO na referendum je radio zbilja širok dijapazon ljudi i surađivali smo oko nekakvog zajedničkog cilja sa ljudi koji međusobno ne bi inače razgovarali, ne? I mislim da nema razloga da se tako nešto ne okupi oko ovog pitanja koje možda vjerojatno će vam se možda bitnije od mislim, članstva NATO. Upravo to pitanje o tom potrebnom načinima i pretpostavka za raspisivanje referenduma nije vezano uz neku političku opciju. Već jednostavno moraju građani shvatiti da, bez obzira neka politička opredjeljena, o tome to je objektivno pitanje koje utječe na koja nas, naša generacija, lijevo desno, baš to. I sad, ukoliko nekom problem za to zaokružiti za ili protiv lijevo desno i staviti na stranu sve političko opredjeljenje, onda stvarno to, nisu potrebni. Općenito bez institucije referenduma ključne mi se čine dvije stvari koje su obje ovdje rečene, samo bih želio naglasiti. Važnost rasprave, to je spomenuo Martin, ja bih samo želio ponoviti na referendumu bi se zapravo trebalo glasati nakon dugotrajne i precizne potpune javne rasprave koja bi trebala načelno uključivati dakle sva gledišta, a ne samo jedno i drugo, dakle dva prevladavajuća, što u najboljem slučaju možemo očekivati od naše medijske sfere. U protivnom se glasovanje na referendumu odvija prema nekakvim polaznim preferencijama koje su dakle potpuno deformirane ovom majorizacijom jednog ili dva prevladavajuća gledišta i takvim jednim pesimizmom odlučivanja. U tom smislu, jedino što mogu zamisliti su recimo mali referendumi koji bi se odvijali na radnim mjestima u veoma malim lokalnim zajednicama gdje zapravo ta mogućnost rasprave, odnosno njene medijske dominacije se potpuno drugačije odvija. Druga stvar je da kolega Himaju je rekao odmah na početku, to je zapravo ta pozicija referenduma u odnosu prema predstavničkoj demokraciji kao svoje vrsne proteze.
To se lijepo vidi recimo u američkom sustavu gdje ne znam, zbog demokratskog deficita, tamo negdje, mislim, početkom nultih, 2002. Help America Vote Act, recimo, oni su uveli tu mogućnost da se, dakle, referendumska pitanja stavljaju na glasački listić. Ne zbog toga što ih je silno zanimalo da razvijaju instituciju referenduma, nego zato što su smatrali, znači, različite grupe za pritisak, ove by mission skupine i tako dalje, koje su za ta opće ljudska pitanja koja se obično pojavljaju na referendumima. Dakle, to su, tamo se dakle glasovalo paralelno sa biranjem predsjednika Sjedinjenih Država, recimo da li ste za zabranu pušenja ili protiv, ne. Dakle, to je dakle bio način da se na ove predstavničke izbore, da se dovuku ljudi koji inače ne bi jednostavno izlazili na te izbore. Tu se jasno vidi zapravo ta veza, taj referendum, kao što je rekao kolega Hima, jedna proteza, odnosno zakrpa na predstavničkoj demokraciji. On je substancijalno to. On može nju učiniti funkcionalnijom, a recimo, možda nas može dovesti, kad bi mi imali referendume često, kad bi bili uspješni kao recimo u Švicarskoj, kao što se to obično kaže, onda bismo mi imali dojam da naša predstavnička demokracija bolje funkcionira nego što sad recimo funkcionira. I s te pozicije je zapravo paradoksalno zašto se političke elite naše toliko opiru u tom referendumu, kad je on zapravo njima, ide njima na ruku. I kad bi oni zapravo prihvaćali svaki mogući prijedlog referenduma i dali užasno male te kvote za skupljanje potpisa, ono što bi se dogodilo da bi zapravo se u krajnjoj liniji stvorio dojam o jednoj pomalo lažnoj funkcionalnosti predstavničke demokracije. Naravno, ne želim reći da sam protiv institucije referenduma, ali čini mi se da on u ovom sustavu funkcionira kao što si ti sugerirao na početku, kao nekako vrsta proteze. Da, ja sam mojeg nekog osnovnog stajališta, ovaj referendum koji je bio kad prije mjeseci pol Europske unije, čista farsa bio. Zašto nismo imali referendum ono 2005. kada su 2005. pregovori krenuli, pa 2010. kada se mijenja Ustav, posebice važan za ovaj kvorum i za nove članke Ustava koji su o Europskoj uniji, za Europsku uniju relevantni. Dakle, mislim, ono, kad pogledate koliko Hrvatska, ono, recimo uzmete zakon o Hrvatskoj narodnoj banci, pa ono, skoro pol tog zakona piše šta će biti kad Hrvatska primi euro. Ko je o tome ikada ono, neku raspravu po... To je praktički bio narod već doveden pregotov čin, jer cijela zakonska naša regulativa je uređena u skladu sa europskom stečevinom. Prema tome, ukoliko nekim čudom su građani odlučili na ovom referendumu ne u EU, bilo bi uopće upitno kako bi bilo sa zakonskim sustavom Republike Hrvatske, koje u potpunosti, dakle, zbog tih pregovora u potpunosti je prilagođeno Europskoj uniji. I tu nije bilo zapravo neka prava mogućnost izbora. Ja bih se zapravo vratio na prvi slajd cijelog izlaganja, jer mi se čini da je tu sadržana nekakva filozofska osnova cijele današnje rasprave, a danas smo se držali zapravo nekakvih tehničkih detalja, čini mi se da se treba krenuti od one prve pretpostavke da je zapravo u demokraciji narod suveren, taj koji treba donositi odluke. I zapravo kada mi krenemo u ovaj labirint nekakvih tehničkih detalja, zaboravljamo tu prvu i osnovnu onu pretpostavku, da nije politička stranka ili izabrana nekakva elita nije suveren, nego je narod suveren. I da bi se zapravo politički model donošenja odluka trebao na toj prvoj pretpostavci temeljiti, a ne da, kao što smo čuli kod prethodnog govornika, da on bude isključiv kao nekakva zakrpa ili u još gorem slučaju kao ispušni ventil koji omogućava vlasti da kaže narodu, evo sad ste vi dobili svoju malu priliku, i onda još u najgorim slučaju ko što se redovito dešava, još ljudi ne požele donositi odluku. Znači, radi se po meni zapravo o nekim temeljno krivim pretpostavkama za funkcioniranje države kao takve ili bilo kakve zajednice kao takve. I upravo zato se meni pogotovo čini paradoksalnim ta referendumska situacija na praktičnoj razini koliko ima nedostataka, jer nekako u ovoj mojoj idealističkoj glavi, to jest nekako i recimo utopijskoj onako idealnoj situaciji, bi situacija u kojoj Martin ovu svoju snimku pokaže nekakvim predstavnicima, primjerice ministarstva uprave, i ti ljudi, ako imaju nekakav minimum zdravog razuma, trebali reći da, pa ovo tu ništa ima, to moramo pod hitno riješiti. Ali, evo, živimo u takvom svijetu.
Martin je spomenuo onaj primjer te naše blokade kada mi uprava kao htjela taj neki referendum pod navnicima uvaliti, dakle samo to da, ne, bez ikakve rasprave, pa me zanima zapravo da li kod nas, mislim da ne postoji, ispravite ako griješim, da li negdje vani, ne znam, švicarskog kojeva, ne, kojeva ima najdužu tradiciju tih referenduma, da li postoje neki propisani način, model javne rasprave, to mene mislim na, na ove dvije pola emisije na HRT-u gdje uglavnom ova elita vladajuća bira ko će biti gosti, nego na doslovno ono, oči u oči, ne znam, forum i tribine ili tako nešto. Da li mora biti, da li postoje primjer gdje... Da li zakonski su propisane tako neko kupljenje ili tako neke rasprave. Mislim, kod nas, mislim da nisam... Pa znači, to ne može budati zborovi građana, više manje. Na, da, na lokalnoj razini, jer je to vrlo jednostavno, odnosno jednostavnije je to nekako osigurati i uspjeti na lokalnoj razini, gdje su ljudi, manji broj ljudi, nekako su svi istih interesa i solidarnosti mnogo veća. I onda će se ljudi oko tog nekog zajedničkog cilja ujediniti. Na državnoj razini, nažalost, od toga dolazi tek u nekim kritičnim situacijama, što ste vi isto obrađivali ono u Argentini, kada je došlo praktički do direktne demokratske prakse, kada je država bila, znači, u rasulu. Sad u Hrvatskoj na lokalnoj razini možda i postoje te neke predispozicije putem tih zborova građana da se manji broj kupi i oni raspravljaju. Da, to da, ćemo, da li to da me pomisli ono obavezno regulirano, dakle... Ne postoji obveza građana, ne, ništa. Ovo što sam baš rekao, zakon o referendumu, dakle nema nigdje zakonski uređeno da se izražavaju uopće na televiziji. Ikakve rasprave kao što recimo tipično za izbore zastupnika. I ovi mjesni zborovi, to nije ništa... Da, to mi je kod nas. O, da li znate da primjer da je... A vjerojatno je u drugim državama je zakonski uređeno da i kada dođe do referenduma da moraju se da se rasprave određenog tipa moraju održavati. Ovo što smo vidjeli ove skupštine u Vermontu, u Švicarskoj, mislim, to je ono više vuče tradiciju. Tradicijsko neko uporište ima, ali mislim, kažem, potrebno je. Zborovi građana su danas jako lijepo regulirani u zakonu o referendumu. Mislim, oni imaju njihova odluka obvezujuća za mjesni odbor, da, ili ti vijeće... I to, mislim, ti zborovi građana se događaju, mi smo ih analizirali nekoliko, mislim, postoje zapisnici po internetu i tako dalje. Mislim da bio čak i u Zagrebu, na Gornjem gradu, gradski odbor Gornji grad, nismo uspjeli pronaći njihov zapisnik, ono kad je bila ona gužva sa parkiralištima, ne, oni su isto oni zborovi građana, pa onda sela ovo gdje se svi znaju međusobno, ne, ne da ja ne znam svog prvog susjeda, ali ono, oni u selu kad se znaju, oni organiziraju zborove građana pod normalno, ne, tako da to u nekakvim mjesnim zajednicama u Hrvatskoj ta praksa postoji, mislim, vrlo je živa, ne. Jedini problem je što građani nemaju metodu da sami sazovu zbor građana, nego moraju ono prijetiti svojoj lokalnoj vlasti da se zove, ne? Ali onda kad se taj zbor građana se zove, onda su njihove odluke obvezujuće. Dakle, to je na isto mjesto diskusija i odlučivanje i mjesni odbor se može slikati ako je odluka protiv na njihove volje. To mi je način referendum, da odluka da šta građani odluče, to se mora primijeniti. To nema veze s referendumom, yes, odbori građana nema veze s referendumom, to je više plenarski način odlučivanja. Ne? Da. Dakle, mi imamo donekle imamo legalizirane planove navodno. Da, ja ću samo htio raz komentirati ovu tezu o referendumu kao nekoj zakrpi predsjedničkom sustavu. A možete recimo, to je dosta idealistično, da se gledamo kako bi cijeli taj referendum i proces i rasprave informiranja bio drugačiji kada bismo referendum kumulirali sa nekim drugim direktno demokratskim zahtjevima. Primjerice, ja mislim da model participatornog proračuna, barem ono što sam ja vidio u Argentini i Brazilu i što se sad i u SAD prenijelo i u Engleskoj, toga ima, da to ima puno veći potencijal da pokaže vlasti kako građani cijelo vrijeme zapravo razmišljaju o tome recimo što je potrebno učiniti u zajednici. Jer kada se zna za ono zakonski propisano da recimo 20% lokalnog proračuna će građani ovak ili onak raspodijeliti po nekim projektima,
onda mislim da bi onda i referendum, dakle, svi ti njegovi potencijali puno više došli do izražaja. Dakle, participatorni proračun kao jedan direktni demokratski model s jedne strane, a isto tako i kad bi se razni možda modeli, iako to je stvarno doista utopijski danas, razni modeli ekonomske demokracije također, tj. Industrijske demokracije, kad bi postali ono puno učestaliji, to bi sve zapravo onima koji drže i poluge moći i političke i u ekonomiji zapravo dalo do znanja da imaju veću konkurenciju. Eto, mislim da bi, dakle, kad bi i ova druga dva direktno demokratska modela bila zastupljenija, da bi potencijal referenduma bili puno veći. Došto to izraža. Ja se sviđam, što se samo nadopunjava, čini mi se da se nisam razumio s kolegom do kraja. Ja smatram da je temeljni problem u prenosu ovlasti sa demosa kao suverena na predstavničku manjinu. Čak i u slučaju potpuno funkcionalnog referenduma, ne vidim da se u bitnom dijelu ta prenešena ovlast može vratiti. To je zapravo supstancijalno pitanje. Da li mi vjerujemo da kad se jedanput u predstavničkoj demokraciji ovlasti daju nekoj vrsti formalno demokratske oligarhije, da se učestalim i uspješnim referendumom one mogu po potrebi vratiti nazad onima od koji su potekle. Mogu. U načelu nikad ovlast... Ja, to bi trebala biti funkcija referenduma, recimo. Ne? Ali kao što rekao Hima, mislim da to neće funkcionirati bez širenja direktno demokratskih procedura. Samo referendum i predstavnička demokracija. Mislim, bojim se da Mene zanima, mislim, Hrvo isto rekao, kaže, svi govorimo o švicarskom referendumu, odnosno njihove praksi, nećemo o tome. Hrvo je isto imao tu priču, to je problematično. Zašto je problematično? Mi smo svi ovdje za metodu. Isto je bila priča prije nekog vremena o tome. Mi smo svi za metodu, direktno demokratsku, međutim, čim možemo imati problema? Možemo, recimo, imati problema ako su svi ljevičari, da dobijemo 10 referendumskih desničarskih ishoda. I to se događa u Švicarskoj često. Dakle, ajmo malo razmišljati o tome. Često dobijemo tu primjer. Nisam iz tog razloga rekao sad kad sam rekao nešto protiv toga, nego sam rekao više zbog toga što sam tražio neki drugi primjer, da vidimo da postoje nešto drugo, a osim toga neki primjer, dakle ono, kako je, unitarne, manje više države, jer ovo uvijek se spomenu u Švicarskoj, ovo me kantono ovako, ovo me kantono onako, jel? Dakle, više iz tog razloga, ali dobro, Mislim, Švicarska je u teoriji poznata već kao to takozvana konzervativna demokracija. I to različite autori stalno govore da to iskustvo je samo nam pokazuje da demokracija je bezbojna kao metoda i da može proizvesti svašta. Dakle, kad govorimo o demokraciji, moramo stvarno biti toga svjesni. A drugo, mislim, ovdje kod Martina se javlja, kaže to iskrivljenje volje. Mislim, to je stalno prisutno. To je takozvana ta tvorba volje u demokracijama. Ona je uvijek iskrivljena. Mislim, čak i nekad kad nam se čini da je ona najčišća, uvijek ona ide preko nekih posredovanja. I naravno u ovoj sad situaciji u kojoj smo mi bili u Europske unije, mislim, naravno da je elita užasno intervenirala u sam proces. Što se tiče ovog Milana, ove priče, mislim, ja sam, kad su sindikati uspjeli sa prikupljanjem potpisa 2010, ja sam rekao, hura, ajmo to sada nekako im dati dio vlasti sindikatima ili nekim drugim inicijativama. Meni je Mirjana Kasapović, naša vodeća politologinja, ovo užas, kao je se poludio, pa znaš, oni će nas, ubiće nas. Dakle, što želim reći, mislim, uvijek je isti problem, mislim, uvijek ista pitanja. Ali ova Martina priča je stvarno, mislim, dobra, ali ona je stvarno teorijski, je to jedan najznačajniji problem. Šta se zbiva, kako ta volja nastaje, kako se stvara taj takozvani identitet naroda i oni koji na kraju odlučuju. Mislim, ali to je do sad nerješeno. Samo volio da razmislimo o ishodima. Kao što vidite, ovo je Švicarsko i nisu baš najpogodniji. Narodni klub.
Da, volio bi ove argumente koje je prethodnik, govornik iznio odvesti do svojih krajnjih konsekvencija, jel? Ajmo sad to staviti u sadašnji kontekst. Dakle, referendum i demokracija općenito imaju određene nedostatke. I zadnjih dva sata smo jako puno govorili o nedostacima referenduma i o nedostacima demokracije općenito. Sad, kad to stavimo, dakle, u kontekst gdje trenutno imamo, dakle, tu neku parlamentarnu demokraciju, ne, gdje oligarhija odlučuje o tome, ovaj, o svemu, mislim da nije potrebno sad to nešto pretjerano ovaj, objašnjavati, ne, da li je taj proces uvođenja više demokracije, a manje oligarhije, korak naprijed ili korak nazad, ne? Da li mi, da li ćemo zbog određenih problema referendumske demokracije, nazovemo je tako, odlučiti i dalje nastaviti živjeti u diktaturi krupnog kapitala, da li ćemo dopustiti da se ljudima počne isplaćivati plaće u konzumnim bonovima, zato što postoji mogućnost da bi jednog dana grupa od 2 miliona desničara u Hrvatskoj oduzela prava, ne znam, Srbima. Ne? Da li je to, kad stavimo jedno i drugo na vagu, na koju stranu ćemo prevagnuti? Da li želimo više demokracije ili želimo, pa što god ona donijela sasvu, ili želimo status quo jer nas je strah od odlučivanja, pa ćemo rađe propustiti nekom drugom da odlučuje umjesto nas i da nas jebe da nas gazi u zdravu mozak, radi s nama što god hoće, ili ćemo možda rađe dopustiti, ako nas već gaze, pa barem da nas gaze na nekakvoj ravnopravnoj razini. Postavlja se pitanje da li je uvođenje referendumske demokracije korak naprijed ili korak nazad. Narodi na izborima može dovesti na vlast desničara koji će ukinuti sva. Definitivno, to je drugi argument. Dakle, to je drugi argument. Hrvatska čista stranka prava nije parlamentarna stranka. Skoro je bila na ovim zadnjim izborima, ali nije. Ne? Znači, taj argument da je referendum doveo na vlast Hitlera, stoji. Ali u takvoj... Parlamentarno on došao na vlast. On je izborima došao. Ne, plebiscitom je, on nije imao niti 50% većinu u parlamentu kada je došao 33. na vlast. On je plebiscitom potvrdio... Ok, nećemo to... Rasti je potvrđen da inicijalno je došao parlamentarno. Pa dobro, ajmo ne ulaziti u to. Baš kada je parlamentarna demokracija ga je doveo. Štima, ok, što govori dosta o parlamentarnoj demokraciji. Postavlja se pitanje, da li želimo, dakle, više demokracije ili želimo status quo oligarhije? I ako želimo više demokracije, šta smo spremni, osim se nalaziti jedan put jedno na pružu? Što radimo od Francuske revolucije? Pa nismo daleko dospjeli, ne? Jer ja sam znam da sam ispredan smiješno, ali ja sam malo prije pozvao na direktnu akciju, dakle, ajmo nešto napraviti, utopilo, ne? Ja mislim da to pred nama samima nam oduzima legitimitet da kritiziramo dalje oligarhiju. Ako smo spremni dalje samo teoretizirati, nećemo apsolutno ništa poduzeti da preuzmemo ono, da nešto napravimo, ne? Da propustimo sutrašnji ovarivni izbor i da umjesto toga uložimo malo svoje energije u neki bolji svijet koji možda neće biti savršen. Jao, ne? Ali će vrlo vjerojatno biti bolje od onog što imamo sad. To kod mene, hvala. Zanimljivo. Ja stvarno mislim da je referendum problem. On je vjerojatno dio rješenja, ali bojim se da je to rješenje premalo za problem koji se ovdje postavlja. On je zapravo formalna demokracija. Pitanje se naprosto glasi hoće li nama kapitalizam izgledati bolje ako su referendumi učestali i uspjeli. Odnosno, pravo pitanje je, mislim, jel mi možemo zamisliti referendum sa prikupljanjem potpisa u zadanom zakonskom roku koji bi bio 18 mjeseci ili ne znam koliko, na kojem bismo izglasali aboliciju kapitalizma. To ne može odlučivati, to ne bi bilo. A to ne može na referendumu. Pa, to je... Mislim, provjeti da je malo problem odlučiti aboliciju kapitalizma. A ljudi, ali gledajte, čemu je problem? Mislim, problem je ono što stalno govorim, to je kako se tvori volja. Mislim, mi možemo imati, meni se sviđa ova tvoja inicijativa, idemo od ozdo, pa sad idemo se povezivati.
ali to naravno traje. I dok ne stvoriš društvenu snagu da nešto promijeniš, ništa napraviš. Uvijek će ti kapitalizam će ti tvoriti volju. Dakle, ljudi, interesne skupine, kapital, telekomunikacije, oni će ti tvoriti volju preko svojih mehanizama. To je već opisano u 200 godina predstavničke demokracije, kako se iskrivljuju različite inicijative. Dakle, ja prihvaćam... Ali mi to imamo u mjestu, što je problem? Ja prihvaćam tvoju inicijativu da idemo sad okolo i da širimo, dakle, novi nauk. To je jedina zapravo nada, ali ja ti kažem, čak u okviru Fakulteta političkih znanosti imaš možda eventualno mene koji razmišljam u smislu da je referendum zaista demokratski iskorak. Svi ostali smatraju da je to čista katastrofa, da je to dolazak rulje, dakle ne naroda, nego doslovno rulje. Ajde da iznesemo argumente ono, u javni prostor. Mislim, ko je formulirao to javno mnijenje da je referendum rulja? Nisu li to možda napravili vladajuće strukture kojima referendumi ne odgovaraju, recimo? To su profesor Fakulteta političkih znanosti koji se ponašaju kao da su rođeni 91. Kužiš. Kao da nemaju svoje povijesti rulja. Iako ta rulja, ta takozvana rulja, nikad nije povijesno zabilježena. Dakle, da je neka rulja vladala i da je, ne znam, nija šta haračila građane, buržuje, oduzimala imovinu. Dakle, to je naravno mit koji je naravno širen s računato da se obustavi svaka narodna inicijativa. Naravno da politolozi svi koji su odgojeni u toj formalno demokratskom, pa čak i ranjim sistema koji su prihvatili tranzicijsku demokraciju, oni su vezani interesom za to. I svakim danom, evo imate, nećemo sad imenovati da može biti posljedica, što se kaže. Oni svakim danom rade na to. Da obustavu bilo koji način drugi razmišljanja da je nešto drugo moguće. Zašto? Zato što im odgovara način je ovakve tvorbe volje. Dakle, sve ono što je izašlo, čak 2010. ono od sindikata što je izašlo, što je pa nespretno završilo i ne znam kako to je, to je proglašeno kao najveće bogokuljenje, kao koja... Jer naprosto se radi da je neko ušao u jedan nekom zajamčen javnom političkom prostoru, a onda sa svim pripadajućim posljedicama moći, bogatstva, resursa i tako dalje. Dakle, to je ono što sam ja i prije mjesec dana ovdje rekao. Tu se radi ono čisto materijalnim interesima, to je ono veoma ozbiljna stvar. Jedino masovni pokret, dakle, koji pokušavaju graditi poziciju dugo i u jednom trenutku za koji mi ne možemo naravno znati kada će to biti, oni mogu nešto napraviti. Dakle, ugroziti ovaj raspored snaga. Samo, nažalost, 100-200 godina, ali, kažem, ne treba to 200 godina prečesto ponavljati da ljudi ne izgube da ne izgube volju. Ali, kažem, nema ni jedne mainstream novine ni medija koji ima ovaj tip razmišljanja. I to je, naravno, ono što je najveći problem. Jer ta volja je već sačinjena. Ljudi su naprosto preparirani. I ovo što je Martin spominjao, one tragične emisije sa ovoj Evropskoj uniji. Mislim da je, činio se Marko Kostanić, on često bio izlagan napadima razno raznih. Ja bih rekao tih novodemokratskih probi svijeta. Ali mislim, oni jesu tu. Jedino, dakle, one inicijative koje su išle, dakle, sa filozofskog, minimalno sa fakulteta, ali dakle, studenta, 2009. pa ovi ispadi, pa koliko god seljaci bili buržuja, ali su ipak neka vrsta buržuja, dovodili su u pitanju taj poredak odnosa raspored snaga. Dakle, remetili su ono što kaže Hima, taj zakon o Narodnoj banci i taj raspored snaga. Dakle, tu se pojavile male pukotine u zadnje 3 godine, ali ipak pazite, do 2009. nije bilo ni jedne pukotine, to mi je gotovo nije. Dobro, ja bih se složio da dobar dio razloga došao taj paradoks, inače kad smo još kod paradoksa je jedan od boljih članaka u obranu referenduma, ili barem potreba da sam drugačiji način razmišljao, sam pročitao u časopisu Banka, znači službenom časopisu udruge Hrvatskih banaka. Ali dobar dio razloga leži upravo u tome što političke elite ne sad one prosuđuju, ajme referendum bi
bi donio više neposredne demokracije, to nama ne odgovara jer mi smo politološki na drugim stajalištima i tako dalje, nego jednostavno neko bi se počeo miješati u njihovu domenu. To je njima nepodnošljivo. Oni bi postali manje važni. Ne. Sad bi neka građanska inicijativa jedan put bila na televiziji i pričala o važnom problemu. To oni ne mogu podnijeti. To je samo komentar. A drugo, volio bi da mi prokomentirate nešto što mi zapravo nije jasno. Pokušao sam sad shvatiti u čemu bi mogao biti trik, pa nisam ovoga shvatio. Ali rekli ste da je ta Venecijanska komora, da je ona, da je dala... Kako? Da, Venecijanska komora. Komisija, nešto, da. Da je ovoga, dala preporuku da kvorum zapravo ne bi trebao biti... Da je načinu nepoželjeno. Da je načinu nepoželjeno. Otkud ta ovoga... Kakva je to zapravo institucija? Očito je važna jer je to nešto na što se Hrvatska poziva. I otkud je ta tvrdnja da kvorum nije potreban? To je nešto što je recimo plenumu, ovom plenumu kako je na Filozofskom fakultetu se održavao, srodno, ne? Znači, plenum je skupina zainteresiranih, onih koji dođu, i onda on ima, onda se na plenum odlučuje. E, a kako to da ta komisija ima slično razmišljanje? Znači, ta Venecijanska komisija Vijeća Europe je navedena kao zapravo... Znači, tijelo... tijelo Vijeća Europe? Da. Sad ne znam točno kako tijelo, ali je navedena između ostalog među zapravo primarnim tijelama za te međunarodne standarde. I oni su naveli načinu da je kvorum nepoželjan, zato jer se tako odmah u načelu jednostavno ograničuju građani. Jer 50% se najčešće propisuje, što možemo vidjeti, i to je u redu ako se propisuje, ne znam, udruživanje, razloženje, tako nek, ili, na primjer, mijenjanje, to ima Litva, da ukoliko se žele promijeniti odredba da je Litva nezavisna demokratska država, traži se taj kvorum od 50% izašlih od ukupnog broja birača i od toga još 3/4 treba. Znači, to je kvorum kvoruma, ako baš drastično. I to je, ajde, mogli bismo reći u redu ako se baš državno uređenje sasvim mijenja. Ali su oni istakli da jednostavno, realno gledajući sadašnjosti, neće doći do raspisivanja referenduma ukoliko za svaki treba kvorum. Znači, vi mislite da sve jedno smo bili realni? Da, nisu oni sad nešto argumentirali, to su ono doslovno, znači, savjeti kako, sad, zašto. Da odgovorim, vidim što je Venecijanska komisija. Da pojasnim više, ako te interesira, ako ne. Dakle, to je tijelo Vijeća Europe koje je sačinjeno od ustavnih sudaca od nekoliko europskih država, koji su dobili mandat od Vijeća Europe da sastave preporuke koje nisu obvezujuće nikome. I oni su sastavili taj dokument, oni su prvo napravili analizu, oni imaju nekih izvrsnih dokumenata s komparativne analize stanja o referendumu u svim državama Europe, članicama, ne? I zatim su složili jedan dokument od 20 stranica u kojem su preporuke šta oni misle kako bi trebali izgledati referendumi u članicama Vijeća Europe, ne? I taj dokument, u principu, to je to, to ignoriraju i ništa od toga, ne? Uglavnom se često na njih pozivamo. Meni se čini da je argumentacija za taj, kao da ne mora biti ova većina svih birača. To je ona logika istraživanja javnog mnijenja. Znate, da recimo na neki referendum, na primjer u Hrvatskoj, izađe samo 1% građana. To bi dakle bilo kao da ste imali ono istraživanje koje objavljuju u novinama ili ono bago što pritišće, ono, ne? Koje imalo ćete... Da, baš samo pod raku, da? To sam i mislio. Zamislite, to je kao da ste imali istraživanje na 40.000 ispitanika. Da, i to je ono, znate, to je istraživanje koje je 100% ono kao vjerodostavno. To je ta vrsta argumentacije. Onda postoji kao prigodom kao čini spornim, jer da ponekad na određeno referendumsko pitanje se odazivaju zapravo samo oni koji su za njega zainteresirani. Ne? A ovi drugi kao ga ignoriraju, pa da onda tu može doći do deformacije kao tog odziva, tog istraživanja. Dakle, u toj logici se inicijalno se referendum zapravo shvaća kao nekakvo ispitivanje javnog mnijenja bez ovih vaših kolega sa ove primjenjene sociologije. Bez Dragana Bavića. Ali mislim, to sam potegnuo to pitanje zato što je to prilično
ako čak i prihvatimo ovoga, da referendum nije oblik neposredne demokracije, u smislu da je jednostavno štaka za ovoga, za posrednu demokraciju, je i dalje se s njim otvara niz pitanja koja su važna i za bilo koji oblik nekakvog samoupravljanja i samoorganizacije, plenuma ili čega već, direktno demokratskog. A to je taj neki, recimo, legitimitet. Nešto kada se želi druge uvjeriti koje nisu uključeni, nisu u žaru nekakve borbe, da je nešto što se tamo odlučuje važno. I sada, kažem, ja sam sklon tome da kvorum nije potreban, ali me zanima, i sad smo tu se natuknuli, kojom logikom se išlo prema tome da se odluči ta preporuka ustavnih sudaca, znači elita, da kvorum zbilja nije potreban. Ali ne može biti to da je to logika ipak reprezentativnog uzorka, jer taj uzorak, kao što ste sami rekli, nije nikako reprezentativan. On je pristran po svim osnovama, a to znači izlaze oni koji su zainteresirani da izađu, a to su najčešće ekstremi, mislim, kada je to mali broj. Naravno da je 1000 nešto ispitanika dovoljno za milione stanovnika, ako je uzorak valja, ne? Ali to se rijetko postiže u istraživanjima, kamoli na referendumu. Tako da mislim da su to dosta važna pitanja, ali baš za, recimo, za plenum. I još bih nešto samo htio pitati, referendum je, sad ste vi govorili, znači na razini zapravo nekakve državne uprave, znači na razini države, pa regionalno, pa lokalno i tako dalje. Ali ako se ne varam, u statutima mnogih udruga, pa tako i sindikata, referendum je zapravo procedura za kojom se poseže kada se dođe do nekakve stupice, ne? Kada se dođe do nekakvog, na vrijeme se ne sazove nekako tijelo ili se stalno ne dobije ona neka dvotrećinska većina, ponavlja se proces i tako dalje, i onda se poseže za referendum. Ako možete malo o tom referendumu kao nekoj proceduralnoj metodi unutar nekih manjih organizacija, baš su udruge i tako dalje. Ako ste upućeni. Ja sam ovaj član Hrvatskih laburista. I sad prije referenduma nacionalnog pristupanja Hrvatske Europskoj uniji, imali smo unutarstranački referendum. Dakle, predsjedništvo stranke je dalo preporuku da se glasa za, a na unutarstranačkom referendumu je bilo 23%, čini mi se da je članova stranke izašlo i većina je bila protiv. Da, evo, to je moje osobno iskustvo. Nije baš bilo najbolje organizirano, bilo na mailovima, pozivima, ali eto, to je ono što znam iz kojeg. Stranka svejedno za. Molim? Stranka je svejedno za Europsku uniju. Ovih 6 što su u Saboru su glasovali za. Jako znam ovako u osobnim razgovorima, nisu. S figom u džep. Pa dobro, mislim, prvo bih počeo s ovom izgradnjom volje i što je Tonči rekao, da uvijek to neko posredovanje. Mislim, naravno, na kraju krajeva ono što kaže da nije ljubavi ne bi svi to bilo, da nije, mislim, posredovanja ne bi, mislim, intelektualne razmjene ne bi bilo društva, kulture, svega toga, tako da ja se ne bi, mislim, ne znam jeste baš cijelo ciljenje na ono, taj moment ono same problematičnosti posredovanja ili onoga što se posreduje, ali možemo se složiti da je taj mehanizam tu kako god. Različiti mehanizmi, različiti mehanizmi igraju u tvorbi, kako nastaje volja koja često nema veze sa brojkama. Da, ali je neki mehanizam da se možemo odrediti koliko je određeno posredovanje ljude navodilo na njihov interes ili. Ok. Druga stvar što bih rekao, kako se zove, mislim, po pitanju, ako može samo malo sam. Po pitanju, dakle, odgovornosti. Ovdje se, dakle, imamo neku ideju da ćemo sada sa referendumima imati nešto bolje nego što imamo sada. Ja mislim da to nije samo pitanje formalno, nego da postoji razlika kada ljudi odlučuju, a znaju da oni zapravo nisu odgovorni za ono to što odluče i kada odlučuju kad su odgovorni. To me vraća na predavanje Marka Fishera koji je bilo sad nedavno u Mami prošle godine, onako ono, pa je pričao onako ono da se spekulira, dakle bi se ljudima dalo da
odlučuju o tome o čemu će se pisati u medijima, da će oni odlučiti da se piše o istim glupostima, ovo Severina rodila bebu, on tvrdi da kako zove nije, nego da ljudi kada nisu u konzumentskoj poziciji, nego proizvođačkoj, da su onda više zainteresiraniji da ta njihova odluka bude nešto na višoj razini. Samo kratka opaska po pitanju Hitlera, mislim, dobro, parlamentarna demokracija ili direktna demokracija je kriva, onako ja bi u tu raspravu ubacio i industrijske interese, jer mislim, ono, to je očito bio ono problem konkurentske, komunističke, socijalističke politike koja je prijetila ono, da okonča igru. Pa su našli određenu struju koja će se suprotstaviti time. Ovo što Nikola kaže da ono sad ovdje raspravljamo, onako ona nema organizacije, mislim organizacije na pivi kasnije. Mislim, to. Sad ovdje raspravljamo, a kasnije idemo ono, mislim ono pitati, pa ćemo se onda valjda, mislim nećemo ovdje pred kamerama. Da, i kako se zove, kratka opaska, ali dobro, ono čisto ono digresije, ne znam zašto seljaci buržuji, ja mislim da bi se ono ta ideja mogla ono preispitati već malo, onako, mislim ono koja je struktura, ono mislim ono poslova na selu i ono kako to sve funkcionira, na svaki traktor ide 600 bitnih. Kad čitaš u Francuskoj revoluciji, onda jasno ti isto čuje, mislim da su Jakobinci bili ljudi tako, dosta, da nisu imali imovinu, ali zapravo su oni tamo naznačeni kao skoro pa blizu srednje klase, malo niže, ali zapravo ono što, ja nemam ništa protiv seljaka koji ne, nastupaju, čisto... samo sam ih spomenuo, malo sam ih samo klasificirao. Da, naravno, u tom proizvodnom procesu oni imaju određene eksternalije, određene inpute, kredite, ovo ono, mislim na jedan traktor ide 600 obitelji, ono tako to. I čisto da završim, kako znam, mislim, ovo što se kaže 200 godina, onako, mislim, ono, to je određena ono, perspektiva, onako, ono, kao za ono, 200-300 godina će biti komunizam, jer je otprilike trebalo nekih 500 godina da se pređe iz feudalizma u kapitalizam, dakle, ali ono što je sami Ramin, recimo, govorio svuda dokolo da ono, postoji određena stvar kao što su revolutionary advances, ono, kroz neke ulazne točke, tako da mi ne moramo, a i bilo bi poslije, ono, sumano to izaći sa inicijativom, mislim, rušenje kapitalizma, ono, kako bi se to u kratkoročnoj, nekoj srednjoročnoj strategiji, mislim, posložilo, kako da kažem, otprilike je jasno kada ljudi izađu van sa kojim utopijskim primislima kao neki konačnim rezultatom izlaze vani, ali postaviti kao konkretan cilj rušenja kapitalizma, ja bi ono rađe išao, mislim, ne znam, ono, školarine su dobra ulazna točka za problematiziranje javnog sektora, pa onda ne znam, Z karte, ono, dakle, mislim da se može raditi postepeno, a i da u tom postepenom radu bi se neka tradicija lijeva povratila koja je ošla. Ja se slažem, jer Jutarnji list jedva čeka da se kaže otvoreno, da se želi rušiti predstavnička demokracija i kapitalizam, da se onda policijske snage bolje organiziraju. Desi slučajno, nije bed, mislim, ali... Ja smijem pitat, sad ozbiljno, mislim i ovo je bilo ozbiljno, ali sad još ozbiljnije. Da li smatraš promjene koje se događaju, šta je znam, u Boliviji, promjenama koje idu u pravcu ukidanja kapitalizma, da? Pa mislim, u svakom slučaju ne idu, ne čini mi se da idu u pravcu perpetuiranja ovakvog kapitalizma kakav je sad. Dakle, ono, to, mislim, ono je negdje između... Ne, ali tamo, ako to uzmeš kao neki, ono, pokret prema ukidanju kapitalizma, ili zamjeni kapitalizma s nečim drugim, onda je to nešto što jest izvedivo na taj način u nekakvom srednjoročnoj perspektivi. Da, naravno, ja sam samo, mislim, ono, čisto ono, da ne pomislimo da se tu, ono, radi o tome da ćemo mi sad izaći i ono da je zahtjev rušenja kapitalizma. Dakle, postoje određene institucionalne, ekonomske, političke točke na koje se može pritisnuti kako bi se stvar guralo u tom smjeru. Ali ono sad baš za ono rušenje kapitalizma kao ostvarivi politički cilj globalno, mislim, ono, to je nemoguće, ono, mislim, nije nemoguće, ali teško je napraviti već u jednoj zemlji, ono, napraviš revoluciju pa si okružen konkurentskim kapitalističkim zemljama, ne žele ti prodavati proizvode, sirovine, šta da znam, embargo, sankcije i to sve. Ali, ne, naravno da su to, mislim, ono, pomaci, ono, nisam ja, ono, sad, ono,
ništa protiv toga, mislim. Čisto, ma mislim gledat će i srednjoškolci, ono, a te stvari ono nisu, kako se zove, ono, toliko ono problematizirane, a dosta onako ono često je ono prisutno, to ajmo srušiti kapitalizam odmah sada ovako više ne može to, ko se ozbiljno bavi ovim stvarima, ja mislim da je već onako ono prerasto, a želimo da se ljudi počnu ozbiljno baviti tim stvarima, pa rekao da spomenem. Gracias.